Možemo krenuti. Dobar dan, lijep pozdrav svima na početku druge sjednice Gradskog vijeća grada Đakova. Pozdravljam potpredsjednike vijeća, vijećnice i vijećnike, gradonačelnika, zamjenika, pročelnike upravnih odjela, direktore gradskih poduzeća, ravnateljice u ovom slučaju gradskih ustanova. Gospodin Boro Bjelić se ispričao, otišao je po dijelove izložbe koje misle postaviti u muzeju, tako da nije stigao na ovu sjednicu vijeća, ali s obzirom da nema točaka dnevnog reda koje se direktno tiču muzeja, ovaj puta mu je oprošteno. Na početku sjednice, prije nego što pristupimo radu, dat ću riječ kratko vijećniku Marku Berberoviću, koji je zamolio da predstavi humanitarnu akciju. Evo, nekoliko riječi, pa izvolite. Dobar dan svima. Evo, znači ja sam Marko Berberović i za svaki slučaj ja ću ovo pročitati kako ne bi neku informaciju izostavio. Znači, ovim putem želim vas obavijestiti kako sam organizirao jednu humanitarnu akciju. Radi se o humanitarnoj akciji za obitelj Sindičić koja živi u lošim uvjetima, a zbog zdravstvenog stanja majke koja nije u mogućnosti raditi, a obitelj živi od socijalne pomoći i od donacija. Tijekom humanitarne akcije organizirali smo brojne aktivnosti te smo i brojni sugrađani i pomogli tijekom organizacije nekih aktivnosti. Ovim putem želim i vas vijećnike, ali i sve prisutne pozvati da se također uključite u ovu akciju, na primjer evo ovih 400 kuna koje ćemo danas svi dobiti što sjedimo ovdje 2-3 sata i podižemo ruke, bilo bi možda dobro da doniramo u humanitarne svrhe. Također molim i ostale prisutne koji su bili veliki donatori nekih opcija tijekom izbora da također donacijom da se i oni uključe u ovu humanitarnu akciju. Tijekom pauze većini vas ili svima, ne znam koliko sam točno sada pripremio, ali podijeliti ću vam uplatnice, pa tko želi donirati, donirati će, a tko ne želi donirati, neće. Jel? Naprijed zahvaljujem u svoje ime i u ime obitelji Sindičić. Hvala. Hvala. Hvala na inicijativi. Sad ćemo pristupiti utvrđivanju kvoruma. Otvorit će se u aplikaciji. Thank you.
Mislave dođe malo. A sad se pojavio. Utvrđujem da je prisutno 17 vijećnika od 19, što znači da možemo donositi pravovaljane odluke. Sad ću, s obzirom da je na prošloj sjednici nije bila prisutna vijećnica Ivona Duvnjak, pozvati je da ustane, a ja ću pročitati tekst prisege, pa će ona pristupiti i potpisati. Prisežem svojom čašću da ću dužnost člana gradskog vijeća obavljati savjesno i odgovorno i da ću u svom radu držati Ustava Republike Hrvatske, zakona i statuta grada i poštivati pravni poredak, te da ću se zauzimati za svekoliki napredak grada Đakova, županije i Republike Hrvatske. Prelazimo na dnevni red. Dnevni red ste dobili uz poziv, s tim da ste danas dobili dopune dnevnog reda i one postaju sastavni dio dnevnog reda. Dodaju se znači točke 13, 14, 15 i 16 i imat ćemo u 12. točki dnevnog reda dopunu prijedlog rješenja o razrješenju i imenovanju članice Odbora za financije i gospodarstvo. Ovdje ću napomenuti, s obzirom da je 9. točka dnevnog reda prijedlog zaključka o usvajanju studije i strategije zelene infrastrukture grada Đakova, s obzirom da su ovdje predstavnice izrađivača studije. To ćemo staviti na prvo mjesto prije aktualnog sata, tako da prezenterice Jasna Matulić i Mateja Leljak mogu svoj dio završiti, prezentirati, eventualno odgovoriti na nekakva pitanja i da ne moraju čekati vrijeme koje je nama potrebno, jer to je uvijek neizvjesno koliko će potrajati do te 9. točke. Ima li prijedloga za dopune ili izmjene dnevnog reda? Ukoliko nema, stavljam dnevni red s ovim dopunama na usvajanje. Hvala. Utvrđujem da je dnevni red prihvaćen jednoglasno sa 17 glasova za. Znači, prelazimo u biti na 9. točku dnevnog reda, a to je prijedlog zelene strategije, pa molim gradonačelnika za uvod. Hvala. Dobar dan svima. Poštovane vijećnice i vijećnici na čelu sa predsjednikom gradskog vijeća, poštovane pročelnice, pročelnici,
direktori gradskih tvrtki, ravnateljice gradskih ustanova, poštovani predstavnici medija, dobar dan svima. Evo, prva točka današnjeg dnevnog reda, studija i strategija zelene infrastrukture grada Đakova. Ja ću samo kratko uvodno, prije nego što dam riječ ljudima ispred tvrtke Trije projekti koji su izradile zapravo ovu studiju i strategiju. Izrada same studije i strategije trajala nešto preko godinu dana. Ona je praktički možda bila spremna i za sjednicu gradskog vijeća, tamo na onoj zadnjoj sjednici prošlog saziva vijeća, no nisam smatrao shodnim stavljati na kraj jednog mandata gradskog vijeća. Smo si htjeli ostaviti još malo vremena, još malo izbrusiti i provjeriti još neke stvari, dodatno se iskonzultirati što sa Hrvatskim šumama, Hrvatskim vodama, te sa javnom ustanovom za zaštitu prirode Osječko-baranjske županije. Puno posla, ne samo od izrađivača, nego svih nas koji smo sudjelovali u izradi strategije i studije, pa evo, molio bih onda predstavnicu izrađivača da nas malo pobliže upozna, kroz raspravu, ako bude bilo potrebe za komentarima i pojašnjenjima, evo tu sam i ja. Hvala. Evo, molim vas. Dobar dan svima. Evo, moje ime je Mateja Leljak iz tvrtke Trije projekti i danas ću vam samo ukratko proći studiju strategije zelene infrastrukture za grad Đakovo. Samu studiju su izrađivali nekoliko različitih stručnjaka, znači počevši od krajobraznih arhitekata, urbanista, ekonomista, šumara i biologa. Također, grad je jednako tako sudjelovao u cjelokupnom procesu, usmjeravajući nas na određene problematike. Evo da počnemo sa zakonskim okvirom. Znači, ulaganje EU za razdoblje od 21. do 27. odnosno u sklopu Europskog zelenog plana, jedan od vrlo važnih ciljeva je zelena, to jest zelenija Europa, koja se kasnije preslikala u našu nacionalnu razvojnu strategiju, odnosno zelena Hrvatska. Nacionalna razvojna strategija je u svojim strateškim ciljevima ima cilj koji se odnosi na razvoj zelene infrastrukture u urbanim područjima i taj cilj, odnosno ta aktivnost unutar tog cilja rezultirala je nacrtom programa razvoja zelene infrastrukture u urbanim područjima od 21. do 30. koju podopire Ministarstvo prostornog uređenja i graditeljstva. Sami program je u nastavku, odnosno prije nekih 3 tjedna završila je javna rasprava, tako da očekujemo se određen vremenski period da će on biti aktivan. Sama definicija zelene infrastrukture, nju možemo ukratko reći da su to planske osmišljenje zelene i vodene površine te druga prostorna rješenja koje se temelje na prirodi unutar svih gradova i općina, a zapravo to se postiže kroz ekološki, gospodarski, društveno korist održivog razvoja. Beneficije zelene infrastrukture za grad Đakovo koje smo prepoznali kroz ovaj dokument, bilo je to kroz stvaranje multifunkcionalnih prostora, kroz poticanje održivih modela urbanih mobilnosti, kroz stvaranje novog identiteta prostora, novih koridora i veza, to su neke društvene beneficije, zatim gospodarske bi bile poticanje novih inovacija i prostornih ulaganja, zatim podizanje vrijednosti zemljišta i nekretnina, te ekološke beneficije koje se očituju kroz očuvanje staništa i bioraznolikosti, kroz vodena staništa, kroz klimatske promjene te zelena infrastrukturna rješenja. Sama faza izrade, znači to su bile neke uvodne stvari o zelenoj infrastrukturi, dok je sama faza izrade dokumenata obuhvatila 4 vrlo bitne faze, pa ćemo samo ukratko proći kroz sve njih. Znači, studija nam je počela sa uspostavom vrlo važne baze, to je GIS baza prostornih podataka, gdje smo mi skupili podatke od Hrvatskih voda, Hrvatskih šuma, od staništa. Također smo cijeli prostorni plan stavili u digitalni oblik, gdje se zapravo može sve to jednostavno pregledati, a tu bazu podataka smo mi koristili cijelo vrijeme unutar našeg dokumenta, a kasnije je to ostalo u gradu za neke daljnje uspostave, možda GIS baze i slično. Također smo u toj prvoj pripremnoj fazi izradili detaljnu fotobazu podataka, snimke sa dronom i snimke sa terena unutar cijele administrativne jedinice,
tako da je otprilike nastalo oko 500 fotografija koje su geotagirane, tako da se vrlo jasno može saznati koje fotografije se odnose na koje područje. Te fotografije smo također koristili u cijelom dokumentu, te se kasnije one može koristiti, ne znam, na primjer u promidžbene svrhe i sl. Druga faza studije odnosila se na analizu prostornih podataka i čimbenika zelene infrastrukture, što znači da smo sve one podatke koje smo prije naveli u GIS bazama podataka i fotobazi podataka i drugih nekih literaturnih izvora, smo mi kasnije obradili kroz naš analitički dio i tako da je u sklopu tog dijela nastalo 10 glavnih analiza i 22 podanalize. Evo samo nekih osnovnih činjenica, na primjer, vidjeli smo da je 68% od ukupne površine grada pod okrupnjenim poljoprivrednim površinama, dok je recimo samo 13% pod šumama. Također smo identificirali 6,2 km drvorednih površina. Kroz opće korisne funkcije šuma ustanovilo se da na području grada vrijednost šuma se procjenjuje na 448 milijuna kuna, znači to se ne govori o drvnoj masi, nego o koristima šuma. Također smo primijetili koliko ima zaštićenih područja, to se samo odnosi na spomenike parkovne arhitekture, također ima puno različitih kulturnih dobara itd. Uglavnom, kroz cjelokupnu tu analizu pristupili smo različitim informacijama. Sada, da ne govorimo 10 glavnih analiza, samo ću vam ukratko reći o onoj bitnoj, odnosno jednoj od bitnijih. To je tipologija otvorenih prostora koja se radila na razini cijelog grada. Znači, mi smo identificirali 6 različitih tipa otvorenih prostora i 31 kategoriju. Svi ti tipovi su grafički i kartografski prikazani sa svojim površinama ili sa svojim duljinom ili brojem, ovisi o kojem tipu površina se radi. Evo, to je samo jedan primjer, to su javni i društveni sadržaj, odnosno otvoreni prostor javnih društvenih sadržaja, gdje smo predočili 8 različitih kategorija na 331 lokaciji, što ukupno je recimo 138 hektara. Tu smo također izradili sve kartografske prikaze, fotografske prikaze, te smo detaljno pristupili inventarizaciji terena, što znači da smo vidjeli koji su problemi nastali u prostoru, te smo kasnije to kroz strateški dio razradili, odnosno kroz određene projekte i mjere. Sama strategija nam se sastojala, kad smo odradili dobar analitički dio, počeli smo sa strateški dio koji nam se odnosio na identifikaciju svih prostora koji su vrlo bitni da se stvori zelena mreža unutar grada. Tako da smo evo tu na ovoj karti smo izdvojili površine koje su pod naturom, koje su vrijedni prijedeli kulturnih krajobraza, zatim šume, močvarna i plavna područja, živice, neki doprirodni vodotoci, zatim djelomično uređene stajačice, livade, mozaici poljoprivrednih površina, površine uz objekt društvene namjene itd. Uglavnom, prepoznali smo elemente koje su sada u prostoru i koji su bili vrlo važni da se zapravo stvori taj koncept zelene infrastrukture, te smo gledali koji prostori izvan grada, s obzirom da je površina grada dosta specifična zbog poljoprivrede, koji su prirodni prostori ostali i koji prirodni prostori se dalje mogu razvijati kroz određene, naravno, projekte. Tako da smo mi zapravo našu viziju formirali na neke 4 osnovne koristi zelene infrastrukture. To je održiv grad koji zagovara ekonomske koristi, odnosno funkcije, zeleni grad koji zagovara ekološke, zdravi koji zagovara društveni i reprezentativan koji zagovara morfološke funkcije zelene infrastrukture. Nakon svih koncepata i posloženih dijagrama došli smo do 4 osnovna strateška cilja. Prvi strateški cilj odnosi se na očuvanje i unapređenje prirodom i okolišem, drugi se odnosi na poticanje održivo i zeleno gospodarstvo, treći na ublažavanje klimatskih promjena i četvrti na povećanje kvaliteta života održivim rastom i razvojem. Znači, sva 4 strateška cilja su, iz njih se proizlaša 10 prioriteta i 22 mjere. Te za pojedinu mjeru proizlaše su i određeni strateški projekti, odnosno njih 15. Ovo je plan zelene infrastrukture, odnosno prikaz svih strateških dokumenata na području grada.
Kao što sam već rekla, njih je 15, sada ne ulazim u svakog pojedinačno. Izdvojila bi jedan samo strateški cilj i projekt, evo, na primjer, povećanje kvalitete života održivim rastom i razvojem kroz tri prioriteta, odnosno 7 mjera. Jedan od tih mjera je razvoj urbane bioraznolikosti koje se odnosi na jačanje vodenih elemenata. Tu smo prepoznali strateške projekte Đakovačkih jezera, za koje smo dali neke određene primjere, neke određene smjernice razvoja. Naravno, ti projekti će se kasnije u nekoj budućnosti razvijati u druge detaljnije razine, ali evo, ovo je bio samo jedan prikaz projekata. Sada pokažem koji su zapravo ishodi tog, recimo, primjera strateškog projekta. Znači, u nacrtu program razvoja zelene infrastrukture za urbana područja pri Ministarstvu prostornog uređenja, kako sam već napomenula na početku, postoji određen skup mjera i mjera koja bi se odnosila, recimo, na uređenje jezera, to je mjera 2.2, odnosno poticanje izgradnje zelene infrastrukture koja se jača otpornost urbanim područjima na posljedice klimatskih promjena. Odnosno, to pripada aktivnost kategorije velike urbane točke. Tako je zapravo za svaki strateški projekt određen koje su mogućnosti financiranja, koji su, recimo, rokovi provedbe, koji su subjekti provedbe, i ovo je samo bio jedan od primjera. Eto, ukratko, to je to. Hvala vam. Hvala. Otvaram raspravu. Potpredsjednik vijeća Danko Kotiš se javio. Evo, vi možete malo sa strane. Može, mogu uzeti. Vjerojatno će biti potrebe za odgovorom. Hvala lijepo. Lijep pozdrav svim nazočnima. Evo, ispred SDP-a pozdravljam ovakvu strategiju, u stvari plan i program izrade. Još jedna od strategija koja se izrađuje u gradu Đakovu i nadamo se da neće biti još jedna u ladici, nego da će se i koristiti. Ono što je bitno i sam grad da pozove, recimo, i mjesne odbore, pa evo tako kao ja kao predsjednik mjesnog odbora ovog jednog sjeverozapada Đakova, gdje je i naša Ergela Lipcanaca i Šuma Gaj, Đakovački Gaj, predlagali, već jesmo da se pretvori u park šumu, predlagali smo čak i dosta imamo prostora i za ovaj igralište za pse. Tako da to su sve neki projekti koje možemo već sutra krenuti sa tim radom, već se nalaze u papirima grada bez da čekamo da se kreira akcijski plan i dalje. Također raspravljali smo isto i na ovom JEP-u, to je ona Young Election nazdravlje. Politicians koje je pod korom na komitetu gradova i lokalnih uprava, mislim da je grad Đakovo isto član toga, tako da evo, sve pozdravljamo kompletno ovo, cijelu ovu plan i program, strategiju buduću i akcijski plan, tako da evo, bitno je da se nešto radi s time, ne samo da nadamo se da ćemo imati vas kao u nekom savjetodavnom obliku, znači sad odmah što možemo implementirati i što možemo kasnije vidjeti, evo, to je upravo je kroz ovom idućem sad EU razdoblju će biti, osim ovog IT dijela informatičkog, tehnološkog, biti će dosta velik naglasak stavljen i na samu zelenu politiku, tako da moramo tu ono odmah uprijeti što više da možemo, kada krenu neki bitni, jel da, EU projekti, da možemo se konkurirati sa što većim brojem bodova, na što veće financiranje, tako da bi mogli to evo urediti. Hvala. Hvala. Nije bilo pitanja, pa nema, ne zahtjeva ni odgovore. Dalje za raspravu. Gospođo Matulić, jeste vi možda htjeli reći koju riječ? Evo samo pitam. Može, htjela bih reći da je zapravo tako. Molim vas, ako nije problem, samo zbog. Zbog kamera i zbog javnosti, zainteresiran. Ukratko bih htjela reći da je jako važno primijetiti kako je grad Đakovo prepoznao u pravo vrijeme priliku i napravio strateški dokument. Mi otprilike u uredu i zajedno sa ministarstvom radimo na ovom programu već jedno 5 godina i najavljujemo ovaj program. On je sada zaista tu, u stalnom smo kontaktu sa ministarstvom prostornog uređenja i graditeljstva.
Oni su završili javno savjetovanje i ide se ugovaranje i pregovaranje sa Europskom unijom oko količine novaca koji će nam biti na raspolaganju sljedećih 10 godina. Ova strategija je napravljena vrlo sistematično. Dobili smo pohvalu od Ministarstva prostornog uređenja i mi kao izrađivači, a i grad koji je prepoznao tu priliku i izradio strategiju, jer su to sve inputi koji će koristiti, znači, naši predstavnici vlade u pregovoru za ta sredstva. Ono što bih još htjela naglasiti jest da je prepoznato ne samo potencijali za razvoj zelenih elemenata koji doprinose kvaliteti gospodarstva, društvenog života, socijalnog zdravlja i slično, da je zapravo ono što je Europa osvijestila sad dolazi i kod nas, a to je da se prepoznaju ti elementi kao zeleni, znači prirodni kapital. Mi smo zemlja sa prekrasnom prirodom i uzimamo ju zdravo za gotovo i koristimo ju i ne doživljavamo ju kao nešto što se može temeljiti kao što je u Europi prihvaćeno da je to jedan ogroman kapital i odavde će zapravo ići i radna mjesta i rast i razvoj na temelju ispravnih puteva kojim ćemo i utjecati da se ublaže klimatske promjene koje su sad već postale evidentne, da se podigne kvaliteta života i mislim da je to ono bitno. Eto, zahvaljujem na suradnji, zaista smo lijepo surađivali, dobili smo sve podatke na vrijeme. U našem uredu smo isto gradili i tu strategiju, a i našu metodologiju smo još pospješili u tom smjeru, tako da evo ja vam osobno čestitam na tom dokumentu i zaista dobro je primjećeno, mislim da ovaj dokument neće ležati kao jedan od strategija u ladici, jer je on zaista živ i vrlo je lako provediv. Ovo što je Matea prezentirala, jasno je kroz tablice napravljen vodič koji se može koristiti naprosto kao vodič kroz ispunjenje ove zelene strategije i sa jasnim pokazateljima uspješnosti i blagostanja koje bi ona trebala doprinijeti. Hvala vam lijepo. Završno. Ali... Hvala. Pa evo, i na tragu onog što je potpredsjednik vijeća rekao, u jednoj od strategija koje je grad Đakovo evo usvojio unazad nekoliko godina, a i prije, naravno, bitno ima strateške dokumente, no još bitnije da nisu sami sebi svrha i da nam ne stoje negdje u ladicama. Kad govorimo o razvoju zelene infrastrukture, naravno da tu velike nade polažem u iduće financijsko razdoblje koje je sve to uzono digitalno, jako će se forsirati i ta zelena priča. I naravno da moramo imati osnovni strateški dokument kako bismo se mogli javljati na razno razne javne pozive za financiranje baš ovakvih projekata. No naravno, budemo iskreni sami sebi odmah i na početku. Ukoliko se ne budu u očekivanoj mjeri raspisivali javni pozivi iz europskih sredstava za financiranje upravo ovakvih stvari, teško očekivati da ćemo mi sve iz ove strategije ispuniti. Teško očekivati da će nam neke od ovih stvari doći u visoko na listu prioriteta ako to moramo našim vlastitim sredstvima rješavati. No ima ovdje ima dosta i projekata koji ne zahtijevaju neka znatna financijska sredstva, tako da vjerujem da ova strategija neće stajati u ladicama kao što su neke od nje, kao što su neke slične znale stajati. Jedan od projekata je i repopulacija crvene vjeverice u Strossmayerovom perivoju, možda ste mogli vidjeti konkretnu aktivnost navedenu u ovoj strategiji, to je stvar o kojoj se već počelo konkretno razgovarati i sa Zovrtom grada Zagreba i sa našom javnom ustanovom Agencijom za zaštitu prirode koja upravlja našim parkom, tako da evo, možda nekom se čini mal, nebitan projekt, ali evo, jedan po jedan idemo polako rješavati. Evo, još jednom zahvaljujem izrađivaču na uspješnoj suradnji, nije ni prva, nadam se da nije ni zadnja. Evo, hvala. Hvala gradonačelniku. Zaključujem raspravu i stavljam prijedlog zaključka usvajanja studije i strategije zelene infrastrukture grada Đakova na glasovanje.
Utvrđujem da je strategija usvojena sa 14 glasova za i 3 suzdržane glasa. Sada prelazimo na utvrđeni dnevni red onako kako smo ga i usvojili. Evo, zahvaljujem vam još jednom. Usvojili smo. S naše strane ste slobodni. Nadam se da ćete se zadržati još malo u gradu. Hvala. Sljedeća točka dnevnog reda je aktualni sat, pa molim prijavu. Evo, ako ne bude ova mogućnost zaživjela. Evo vijećnik Mario Plavčić. I sami vidite ovdje na ekranu, na platnu, redoslijed, pa evo tim redoslijedom možete onda i pristupati. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče gradskog vijeća, gospodo gradonačelniče, dogradonačelniče, uvažene kolegice i kolege gradski vijećnici. Posljednjih dana kroz javnost se provlači priča, dosta je bilo upita vezanih za rad dječjeg vrtića Đakova. Pa evo, ja ću iskoristiti pitanje kako bi nas, evo prije svega tu gradonačelnika, vidim da je i ravnateljica dječjeg vrtića Đakova nazočna, danas izvijeste o kakva su ulaganja u posljednje vrijeme bila vezano po pitanju dječjeg vrtića, koliki su kapaciteti i koji su kriteriji za odabir upisna djece. Hvala lijepo. Zahvaljujem na pitanju, poštovani vijećniče. Evo, što se tiče rada dječjeg vrtića, ulaganja, promjena koje su zahvatili dječji vrtić unazad nekoliko godina, bilo je stvarno dosta priče na sjednicama gradskih vijeća u onom prethodnom mandatu, od pojedinačnih ulaganja, pa onda od skupno brojki, ali kao što ste primijetili, ravnateljica je ovdje, pa će ona možda imati prilike za pojasniti. Ja ću samo ukratko da je u zadnjih nekoliko godina povećani kapacitet dječjih vrtića Đakovo za 5 odgojno obrazovnih skupina, značajno povećan standard provođenja predškolskog odgoja u gradu Đakovu, a ono što nas nekako sve rado i veseli, ono što nas očekuje u buduće, očekuje nas vrlo skoro, ako ne može idući tjedan, potpisivanje ugovora za radove na dječjoj kući u Botićevoj ulici, gdje se planira proširenje kuhinje dječjeg vrtića te uređenje prizemlja, gdje su oni još uvijek one stare odgojno obrazovne skupine, a drago mi je da mogu i konstatirati i izvijestiti možda vijećnike koje ne znaju, ali i javnost, da je raspisana javna nabava za izgradnju dječjeg vrtića
na sjeveru, puno smo o tome pričali, čini mi se da je rok za dostavu ponuda za izvođenje radova 30. rujna ove godine, tako da je kroz jedno možda mjesec, mjesec i pol, dva, bi za očekivati da ćemo imati potpisan ugovor sa budućim izvođačem radova na novoj dječjoj vrtićkoj kući u gradu Đakovu na sjeveru, novi moderan vrtić, 4 odgojno-obrazovne skupine. A što se tiče kriterija za upise, vjerujem da ste možda mislili na one medijske natpise koji su bili aktualni prije možda jedno tjedan, dva, pa ja zamolit ću ravnateljicu da malo pojasni i oko upisa, koji je kapacitet dječjeg vrtića, koliko upisujemo i koji su možda glavni kriteriji. Ono što ja mogu konstatirati, što je svima jasno, da kapacitet postojećih vrtićih jedinica nije dovoljan. Mi iz godine u godinu imamo djece, odnosno roditelja koji su zainteresirani za upis svoje djece za pohađanje programa predškolskog odgoja, jednostavno mjesto u vrtiću dovoljno nema. I onda dolazimo do situacija nezadovoljnih roditelja čija djeca nisu uspjela se upisati. To je jednostavno tako. No evo, budućim proširenjima kapaciteta vjerujem da ćemo stati na kraj tom problemu. Ali evo, molim ravnateljicu da malo možda detaljnije o tom slučaju. Dobar dan svima. Hvala gradonačelniku za riječ. Da, evo i do mene su došle glasine, roditelji su nezadovoljni, naravno da jesu, djeca im nisu upisana u vrtić. Ovdje je upravo iskočila stavljen naglasak na važnost dječjeg vrtića kao ustanove najsigurnije i najadekvatnije za zbrinuti djecu kako bi roditelji neometano otišli na posao, prepustili djecu stručnjacima. Nažalost, nemamo dovoljno smještajnih kapaciteta i to je temeljni problem. Zajednica neće biti zadovoljna dok ne budemo imali, ali na svu sreću, kao što je gradonačelnik rekao, ova problematika je prepoznata od strane grada i od strane vrtića, te na njoj kontinuirano radimo. Situaciju smo izbjegli 2019. kada smo završili nadogradnju dječjeg vrtića, vrtićke kuće Botić, i otvorili tamo 3 odgojno-obrazovne skupine te smjestili 60-ak djece. Situaciju smo izbjegli 2020. odnosno 2021. kada smo otvorili još 2 skupine pri novom vrtiću u Piškorevcima. Znači, vrtić je ustanova u kojoj je potrebno kontinuirano ulagati, kao što i radimo, obnavljati, proširivati, jer ona je temelj, ona je ono najbitnije za našu zajednicu, za one najmlađe, kako bi roditelji, kažem, išli neometano raditi. Tako da idemo u tom smjeru, svjedoci ste da se vrtić konstantno prijavljuje na razno razne natječaje, javne pozive, stalno prolazimo. Podsjetit ću vas samo na neke od najbitnijih. Znači, 2018. obnovljena je kompletno vrtićka kuća Vila. Energetska obnova je provedena, uloženo je preko 2,5 miliona kuna. Sufinansirano je sredstvima Europske unije. Zatim je 2019. vrtićka kuća Botić. I ne samo katni prostor, nego kompletna ograda koja je bila stara, teško mi je reći, 10 godina. Stvarno je bila već opasna za djecu, znači tada je i ovaj dio kao podprojekt određen. Ovdje je, imali smo financijsku potporu Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. 2020. prosincu grad je uložio u obnovu naše vrtićke kuće Mažuranac. Obnovljeno je kompletno krovište, ovo je značajna, mala, ali vrlo značajna vrtićka kuća za nas. U međuvremenu su nam prolazili i drugi natječaj, primjerice ruksak pun kulture pri Ministarstvu kulture i Ministarstvu znanosti i obrazovanja, zatim prošli smo prošle godine na, odnosno ove godine na e-upisima, pa ćemo iduće upise određivati kao e-upise pri Središnjem državnom uredu za razvoj digitalnog društva. Prolazimo trenutno edukacije za ovo, tako da ćemo uskoro moći ponuditi našim sugrađanima i e-upise, smanjiti papirologiju donošenja u vrtić. Zatim otvorili smo vrtićku kuću Piškorevci, znate da je sufinancirana sredstvima Europske unije, uložene su značajna financijska sredstva u ovu kuću. Ove godine uskoro očekujemo ulazak u radove gdje ćemo obnoviti kompletnu prizemlje vrtićke kuće Botić, ali i ono što je jako značajno, obnovit ćemo našu vrtićku kuhinju koja je preko 20 godina stara i koja je neophodna za daljnji razvoj našeg vrtića, jer trenutno kuhamo punim kapacitetom. Znači, to je nekakav preduvjet, moramo ići redom, razmišljamo u kojem smjeru omogućiti odmah i sada upis još većeg broja djece. Zbilja konstantno razgovaramo o tome i tražimo rješenja, no međutim, evo, moramo odraditi ovaj temelj, a to je povećati i obnoviti našu vrtićku kuhinju kako bismo napredovali dalje.
Tu je i vrtić Sjever za koji vam je gradonačelnik upravo rekao da se uskoro ulazi se u radove i nadamo se da će se to uskoro realizirati jer našem gradu je to neophodno. Ovdje bi se u odgovoru dotakla i možda proračuna koji je javan, transparentan, svi ste ga svjesni. Vidite koliko se u vrtić ulaže i molim vas da i održimo taj kontinuitet ulaganja jer evo ne mogu dovoljno naglasiti značaj i važnost odgojno-obrazovne ustanove dječjeg vrtića. Hvala vam. Hvala ravnateljice. Sljedeći je potpredsjednik vijeća Danko Kotiš. Hvala lijepo. A evo, moje pitanje upućujem gradonačelniku grada Đakova. Vezano je sad za ove neke nedavne medijske natpise, čak su mediji mene osobno kontaktirali. Pitanje glasi, dakle, da li grad Đakovo, gradske tvrtke, gradske ustanove ili netko od članova koji su politički na funkcijama u gradu Đakova su pod istragom USKOK-a, DORH-a, bilo kojih nekih istražnih državnih nacionalnih institucija. Mislim da građani, evo to već se mjesecima priča, bitno je da svi saznamo. Znam da se ne smije, ako i jesu, ne smije se o tome pričati, ali čisto da ili ne je dovoljno. Hvala. Evo, hvala na pitanju. Ne znam da jesam li ja osobno pod ikakvom istragom, samo znam da u gradu Đakovo zapravo kontinuirano je unazad 4 godine, neprestano je nešto pod istragom. Kažem, unazad 4 godine, pa nebrojno puta, da kažem, desetine puta je dolazilo su razno razni zahtjevi da od strane policije, od strane DORH-a, USKOK-a, da se temeljem nekih izvidnih radnji dostavljaju razno razne dokumentacije. Na svu sreću, nikad to nije rezultiralo nekakvim ozbiljnim sankcijama u smislu pokretanja istraga ili podizanja optužnica, što u prijevodu znači da je svaki put odbačeno. Da, vjerojatno u tijeku i sad nešto istražuju, zato što skroz neko nešto prijavljuje i naravno policija, odnosno DORH po službenoj dužnosti uvijek mora provesti izvidne radnje. Ali ja sam uvjeren da će kao i svaki puta do sada to zapravo rezultirati, ne znam, adaktiranjem. Hvala. Sljedeće pitanje, vijećnica Tina Blažević. Pozdrav. Evo, ja imam nekoliko pitanja. Isto vezano za natpise koji se pronalaze na nekakvim internetskim stranicama. Evo, zanima me može li se javnost informirati o kupovini automobila za vodovod? Prvo pitanje. Može li se javnost informirati o kupovini automobila za vodovod? Vodovod. Hoće li nastaviti sa pitanjima ili... Jedno pitanje, jedan komentar, tako kaže poslovnik o radu, ali evo, dopuštam. Dobro. Zatim me zanima, kao i javnost koja se isto oglasila preko internetskih stranica, pri Radovićeva ulica. Znači, kada će se radovi završiti, kada će se osigurati pješačke staze i sigurnost pješaka. Zatim, zanima me sigurnost prometa u Jelačićevoj ulici. Znači, dostavna vozila su neprekidno parkirana. Ja znam da oni teško se mogu snaći tokom dana, ali trebalo bi regulirati radno vrijeme kada će oni dostavljati svoju robu. I može li se regulirati brzina prometa u toj ulici? Jer neprekidna je sigurnost pješaka također ugrožena. I što sam još htjela, eto, to je to. Puno pitanja. Evo, hvala na pitanju.
Što se tiče prva dva pitanja oko vodovoda i Preradovićeve ulice, bit će prilika da opet direktor vodovoda po ko zna koji put pojašnjava projekt aglomeracije i kad će to više biti gotovo, a jednako tako je da upozna i sa konkretnim pitanjem nabave osobnog automobila. Što se tiče ulice Bana Jelačića, također dosta je bilo priče, poznato je svima da grad Đakovo nažalost nije upravitelj prometnice ulice Bana Jelačića, nego Županijska uprava za ceste i oni zapravo reguliraju promet u ulici Bana Jelačića. Nekoliko puta je bilo inicijativa i da se ide sa ležećim policajcima i ne znam, proglašenje zone 30 i u uskraćenje perioda tijekom dana kad mogu dostavna vozila valjati dosta u ulici Bana Jelačića. Nažalost, evo, ne upravljamo mi, Županijska uprava za ceste, na županijskim cestama koje su ceste višeg ranga, imaju neke druge uvjete i evo, nažalost, to je tako. Također svjedoci smo u ulici Bana Jelačića puno ugostiteljskih objekata koji su zauzeli više od polovice parkirnih mjesta i da, Krkljanac je u ulici Bana Jelačića. Mogu samo opet pozvati sve vozače na odgovorno ponašanje automobilima, jednako tako i pješake, da poštuju vozača automobila, da se na pješačkim prijelazima baš ne šetamo kao na nekim promenadama, nego kako ima potrebe da brzo pređemo pješački prijelaz. Ali da, ulica Bana Jelačića eto, postala je jedna od najprometnijih zagušenijih ulica u gradu Đakovu. Evo, molio bih sad direktora vodovoda da oko Preradovićeve auta. Dobar dan, zahvaljujem se, pozdravljam sve nazočne. A ja ću ići redom, prvo kako je postavljeno pitanje, znači prvo za vozilo. Znači, sad ne znam, pretpostavljam da je pitanje o osobnom vozilu, jer smo mi u protekloj godini kupili nekoliko vozila, pa i također osobnih za prijevoz radnika, ali razumijem o čem se radi, jer pročitao sam i ja natpise u medijima. Da, kupljeno je vozilo, vozilo je rabljeno, znači nije novo kupljeno, staro vozilo još trenutno nije prodano, međutim staro vozilo je 2011. godište, u dosta onako već lošijem stanju i stoga je bilo nužno obnoviti vozni park. Kao kažem, kako obnavljamo vozni park kompletan, trudimo se poboljšati naravno i smanjiti godišta. Imamo izrazito jako, jako star vozni park, evo, to je razlog što se tiče kupovine vozila. Ne znam je li ima nešto još treba specijalno pojasniti, vijećnice ili... Provedena je nabava, nije cijena nije za javnu nabavu, znači provedena je jednostavno nabavi, ali provedena je nabava. Tako da nije kupljeno ono po ponudi, ne znam. A da. Molim? Nije kupljeno neposrednom ponudom, nego kupljeno po nabavi, da. Što se tiče drugog pitanja Preradovićeve, kažem, evo, već kako je gradonačelnik rekao, to smo već nebrojeni broj puta pojašnjavali, ali evo, drago mi je da je postavljeno pitanje baš iz razloga što očekujemo do kraja 9. mjeseca završetak radova našeg izvođača u Preradovićevoj ulici. Ostaće nam još neke dvije točke koje će se morati odraditi kasnije. To su neka prespajanja. Jedno od prespajanja je tamo kad smo imali onaj noćni problem, kad smo bili svi tamo kod preko puta energije, otprilike tamo negdje, i jedno je prespajanje kod policije. To još ostaje za kasnije, a što se tiče samih radova, bit će završeni, asfaltiranja će se provesti navodno idući tjedan. Evo, to je obećanje izvođača, ja sam se pokušao informirati prije sjednice gradskog vijeća da bi vam mogao, jer očekivao sam pitanje, jel, tako da završena asfaltiranja se očekuju da budu gotova idući tjedan i praktički što se nas tiče, to je završeno. Sad, što se tiče dalje radova, to treba vidjeti, vjerojatno radovi će nastaviti se ili od strane Hrvatskih cesta ili od strane grada Đakova, to je sada dalje, znači ono što ste pitali vezano za staze, odrađivanje staza i to. Mi ćemo dovesti u neko stanje gdje, kako je dogovoreno, znači na koordinacijama, da ćemo izravnati, poravnati staze iz
planirati koliko god možemo i tu radovi staju što se tiče vodovode, odnosno izvođača Sokola. Hvala. Hvala. Evo dopuna odgovora zamjenika gradonačelnika. Dobro večer svima. Sve skupa lijepo pozdravljam i evo moram se malo nadopuniti kako direktor vodovoda i gradonačelnik vole to onako ostati lijepo, nikog ne spomenuti, ne okrznuti. Ja moram reći zaista i šta se tu dogodilo što se tiče Preradovićeve po ne znam koji puta, jer nije dovoljno kada mi političari, takozvani stručnjaci, dovedemo 2-3 babe, 2-3 dida na ulicu i prosipamo pamet kako bi mi to napravili. Pa ne može se raditi čardak ni na nebu ni na zemlji. Znači, vratit ću se nazad u 12-13 godina unatra, kada se radila studija i pripremala projektna dokumentacija za rekonstrukciju Preradovićeve ulice, istovremeno pripremala dokumentacija za aglomeraciju Đakovo, koja je, evo, nadamo se svi skupa u nekakvom završnim kilometrima, metrima trčanja, i neko je iz dobre namjere tada, koje je tada odlučivao, znači iz dobre namjere, predvidio da investicija Hrvatskih cesta bude jedno, investicija Hrvatskih voda bude drugo kroz aglomeraciju. I tada se dobro namjerno planiralo da se kopanje i ugradnja novih odvodnog sustava vodoopskrbe i sveg ostalog što je išlo pod zemlju radi kroz projekt Hrvatskih voda, a Hrvatske ceste, opet državna tvrtka, da napravi rekonstrukciju cjelokupne Preradovićeve i Pavićeve ulice. I što se dogodilo? U isto vrijeme, nakon 8-9 godina pripreme dokumentacije, raspisana je javna nabava u Hrvatskim cestama za rekonstrukciju Preradovićeve i Pavićeve ulice i Hrvatske vode, odnosno Đakovački vodovod, je pokrenio provođenje javne nabave za izvođenje aglomeracije. Hrvatske ceste, koje su trebale naknadno, odnosno poslije, prvo znači ići iza radova u aglomeraciji, su ugovorile i započele radove prije nego što su Hrvatske vode, odnosno Đakovački vodovod, ugovorio i proveo javnu nabavu koja je trajala dugih 2 godine i 8 mjeseci da bi konačno dobili izvođača. I iz tog razloga se grad ni luk jeo, ni luk mirisao, dobra namjera, briga, želja za sigurnost građana, uključio, umješao u te radove iz razloga da Hrvatske ceste ne završe cjelokupni projekt rekonstrukcije državne ceste koja obuhvaća izgradnju ceste, nogostupa i kolnih ulaza u ulicama Petra Preradovića i Pavićeve ulici. Iz tog razloga je grad zatražio od Hrvatskih cesta da obustave radove na onom dijelu da se ne bi dogodilo da kopamo novo ugrađene staze. Evo, i radovi su počeli prije 2 godine i nešto. Izvođač radova, znamo, svi svjedoci smo da se na terenu nailazio na dosta nepoznatih, nepredviđenih detalja, situacija. Znamo svi da se događala i obustava vode i izmještanje plinske infrastrukture i rasvjete i rušilo se dijelovi nove ceste. Iz tog razloga su se produžavali rokovi. Sadašnji rokovi koji teku, odnosno koji treba završiti, izvođač Sokol, tvrtka koja radi radove na aglomeraciji, dobila negdje do 5.12. čini mi se, i to su rokovi po sadašnjim informacijama koje možemo dobiti iz Hrvatskih voda da će do tada završiti. Nakon toga, a molim i apeliram na sve nas koji imamo utjecaj, koji imamo mogućnost da upozorimo, vodimo brigu o našima građanima, našima najugroženijim kategorijama, da svi skupa pomognemo u informiranju i na taj način pokažemo brigu za njima, za njih, i na taj način da ih upozorimo i da točno izvještavamo, točne informacije dajemo, da tek nakon novih radova može se očekivati rekonstrukcija, odnosno završetak uređenja nogostupa kolnih ulaza u dvije ulice kroz koje prolazi državna cesta Petra Preradovića i Pavićeva. Hvala lijepa. Hvala. Hvala. Sljedeće pitanje, vijećnik Marko Berberović. Mimo statuta i poslovnika. Ajde na kraju. Može. Znači, dobro večer već sada svima. Evo, ovo pitanje koje ću postaviti, znači, nije moje pitanje, već je pitanje koje sam dobio od naših sugrađana, jer su Mladi za Đakovo proveli jednu online anketu koju su sudjelovala 137 naših sugrađana. Znači, pitanje je generalnog tipa, već sam dobio pola odgovora, ali opet sam dobio neke konfuzne odgovore, tako da vas molim da opet ćete se vjerojatno vratiti pa ćete ponovno odgovoriti na to. Znači, tiče se svih građevinskih radova, ne samo u Preradovićevu, nego i svih građevinskih radova koji se odnose na grad Đakovo i prigradska naselja.
Znači, kada kažem građevinski radovi, naglasak naravno stavljam na Preradovićevu ulicu, na kružne tokove koje se rade na obilaznici i na druge slučajeve koji su se razvukli ili se eventualno mogu razvući na po nekoliko godina kopanja, raskopavanja i ponovnog asfaltiranja. Znači, na pitanje ste mi odgovorili kada, gospodin Kočić je rekao do 9. mjeseca, vi ste rekli do 5.12. pa vas molim da se usuglasite pa da nam kažete, ne samo nama nego i svim zainteresiranima, kada bi onda trebala biti gotova Preradovićeva ulica i što će se dogoditi ako do tada ne bude gotova. To i zanima me, moje pitanje je zapravo, tko je odgovoran zapravo, vi ste tu održali lijep govor, ali mene zanima točno, jasno i kratko, tko je odgovoran što se to toliko kopa, znači već po nekoliko godina se kopa ta ulica, tko je točno odgovoran i što smo mi, odnosno što je gradska uprava napravila da se takvi slučajevi ne pojave i da više u budućnosti nemamo takvih Preradovićevih ulica. Imam još samo jednu opasku na, ono, na strategiju zelene infrastrukture. Naveli su da tamo ima 27 manjih jezera i lokvi. Ja bih ih pozvao da oni dođu nakon jedne obilne kiše i da prođu kroz Preradovićevu i da vide tamo koliko ima i lokvi i manjih jezera. Hvala. Hvala. Ja bih pozvao sve vijećnike, prije nego što pristupite ovdje, ajde molim vas, imate tamo u dokumentima poslovnik o radu gradskog vijeća, pa pročitajte članak 45. stavak 2. Svi, evo tako da se ne postavlja 101 pitanje. Znači, tamo piše, vijećnik može postaviti jedno pitanje i dati jedan prijedlog. Netko može dati prijedlog da se mijenja ovaj poslovnik, ali za sada egzistira u ovom obliku i važeći i na snazi. Ajde, molim vas, 100 pitanja se postavlja, znači držite se poslovnika o radu gradskog vijeća. Možete dati odgovor. Hvala lijepo, predsjedniče. Evo, za gospodina Berberovića odgovor i za svu zainteresiranu javnost, znači ponovo se vraćamo na Preradovićevo. Evo, ja mislim da sam to već i govorio. Radovi u Preradovićevoj nisu radovi, ne znam, u Levanjskoj varoši, nisu radovi u Selcima, Piškorevcima, što ste svjedoci da su već završile. Znači, Piškorevci smo napravili tehnički pregled. Govorim sad o kompletno radovima i aglomeracije i evo dotaču se i kružnih tokova. Znači, kružni tokovi su započeti, to je investicija, mislim da su to Hrvatske ceste, jel tako da? Znači, investicija Hrvatskih cesta gdje evo, radovi jako dobro napreduju. Naravno da ovisi koji je izvođač. To smo se mi sami uvjerili. I tu pokušavamo struka kako nalaže, znači vi imate nadzorne inženjere. U našem slučaju to je tvrtka IGH, znači Institut građevine Hrvatske, koja nije neka nerespektabilna tvrtka, oni nadziru radove. Kad vam oni kažu da mi moramo produžiti rok, ovo što ste pitali, 9. mjesec, 12. mjesec, znači trenutno ugovor traje, produžen je do 5.12.2021. godine, a ja sam spomenuo radove na završetku, znači do kraja 9. mjeseca sam jutros dobio obavijest od izvođača Sokola, jel, da oni planiraju završiti asfaltiranja sva na Preradovićevoj i ona prelaze na sporedne ceste, tako da evo, to je ono što ja mogu, što mi možemo u suradnji sa gradom i nekako isforsirati. Sve to ne možemo forsirati preko nadzornog inženjera, jer to je takva procedura. Mi sad praktički bi po nekom pravilu mogli komotno čekati 5.12. i onda izvođač može reći, e sad je gotovo. Ili tražiti još neko novo produženje i ako mu nadzorni inženjer odobri to novo produženje, mi apsolutno tu ne možemo utjecati. Znači, mi se možemo samo ljutiti, isto kao i zainteresirana javnost, isto kao vi svi vijećnici. Mislim, vjerujte mi da nema niko sretniji, nema čovjek sretniji u Đakovu od mene, da je Preradovića bila gotova prije, evo i gradonačelnik, vjerojatno, i on se smješka isto prije, i da nemamo uopće rasprava, da nemamo pitanja, da, mislim, to vam mora biti jasno, da tu nema nikakve skrivene namjere, to je sve napravljeno onako kako izvođači rade. Sad, evo, mogu samo pojasniti, znači, u Preradovićevoj ulici imate dodatni problem što je koridor gdje su sve instalacije, znači ne samo naše, nego i telefon, i plin, i sve druge javne rasvjeta, sve instalacije i struja, jel, nalaze se u koridoru od 1,5 metra širine. Vi tu morate odrađivati sve, znači ti ljudi moraju živjeti, znači sve svoje potrebe moraju zadovoljavati, mi ne možemo zatvoriti ni vodu, ni odvodnju,
i onda segmentno radite malu dionicu po dionicu, malte ne, to je kuća po kuća, da bi vi odradili nešto sve, da sve funkcionira, a da vi napravite nešto novo. I sve to na dosta, dosta velikim dubinama. Mislim, sad sam si malo uzeo više prostora, ali jednostavno mora to javno znati da je to jednostavno ono što sam ja razgovarao, znači sa izvođačem, eventualno bi moglo sve skupa kad se uzme u period od kad smo krenuli u Preradovićevu do kraja radova trajati možda 2 mjeseca kraće, da smo baš ono forsirali, evo, jer jednostavno kažem, imate prvo najdonje nova kanalizacija uz postojeću koja je u funkciji, znači to je jedno. Drugo vam je glavni vod, znači glavni vod, vodoopskrbni, s tim da morate znati da kroz Preradoviću ide glavni cjevovod za cijelu Đakovo, Đakovštinu i sva ostala naselja okolna, jel? Tako da je to je ono, to ste se uvjerili kad je prekid vode, da je onda to problem, pa onda zamućenja, pa sve što ide uz to, to je neminovno. E sad, kad to napravite, onda još morate napraviti sekundarni vod koji je po nekim novim standardima već postao, ne postao, nego to tako treba biti, što prije nije bilo, nego su se potrošači Preradovića napajali iz glavnog tog opskrbnog cjevovoda koji je pod puno većim tlakom nego što bi trebao biti. Sad smo dobili sekundarni cjevovod, znači to je treća neka, ajmo reći, faza gradnje Preradovića. I onda još nakon toga sekundarnog voda, kada ga ispitate, isperete, dezinficirate, ispitate 2 puta uzorak, tek onda ga smijete pustiti u pogon da bi kuću po kuću prebacivali sa starog na novi. Znači, vi ne možete nikojim načinom, možete samo ilegalno, što se naravno ne može napraviti, znači napraviti da vi prebacite, ne znam, Preradovićevu na novi vod dok ga niste ispitali i sve to. Znači, to je taka procedura i kažem, evo, eventualno je to moglo trajati 2 mjeseca onako iz nekih razgovora ovako neslužbenih kraće, da se to stvarno sad ono, mislim, uz sve COVID mjere i ne znam ja, i naravno izvođači imaju tu dio svoje krivnje, to uopće nije sporno, ali kažem, i nadzor i sve to kad se zbroji, to je otprilike to. Što je još pitanje bilo? Ko je odgovoran? Od trenutka kada predate izvođaču gradilište, na gradilištu je odgovoran izvođač. Što se tiče prometa, što se tiče, evo danas sam slušao baš emisiju na radiju gdje je bilo upitno što se tiče prometa, opet Preradovićevo, jel, što se tiče kompletno, znači svega, je odgovoran izvođač dok, ajmo reći, do tog roka nekog 5.12. Znači oni će stvarno biti odgovorni dok mi ne zaključimo ugovor s njima, do tad je odgovoran izvođač i za Preradovićevo i za sve ostale radove na aglomeraciji Đakovo. Evo i kreće potpisali smo ugovor sa izvođačem za aglomeraciju Semeljci, također se dotičemo u aglomeraciji Semeljci, jedna komponenta projekta se dotiče grada Đakova, na sreću to je gradska obilaznica, tako da tu nema puno smetnji što se tiče ljudi i nekog pješačkog prometa, ali naravno da će biti problema, ne velikih nadam se, za prometovanje vozila i toga, ali evo kažem, to je sreća, jer onda ćemo tim projektom riješiti i ovu žilu kucavicu kroz Preradovićevo koja nam je i dalje, znači sad kad smo obnovili vod, opet je to jedno lošije rješenje nego kad budemo imali ovaj vod obilazni, gdje ćemo onda imati pojedinačne dionice ulaza u grad, gdje ćemo moći regulirati lakove i evo, jedno onako inovativnije rješenje koje će puno pomoći. Evo, sam otprilike sve odgovorio. Hvala lijepo. Jeste, hvala. Hvala direktoru. Sljedeće pitanje ili komentar, vijećnica Mirjana Andrić. Poštovane kolegice i kolege, sve vas lijepo pozdravljam. Pošto se nalazimo na početku ovog našeg mandata, vjerojatno nas je puno i neiskusnih, stoga želim prije svega da nam jednu korektnu, konstruktivnu suradnju i da damo sve od sebe kako bi napravili najbolje za naš grad. Prije toga se mora dogoditi povjerenje, dakle da jedni drugima vjerujemo, da jedni drugima druge uvažavamo kako bi konačno došli do onog pravog cilja.
Ono što ja moram ovom prilikom istaknuti, ja nažalost u svom dosadašnjem djelovanju imam jedan osjećaj, zapravo nije osjećaj, mene će danas u tome neko demantirati, to će biti gospodin gradonačelnik. Naime, svi vi više manje znate za naše nekakve, pa čak rekla bih i javne istupe, kada ja ću sada biti vrlo konkretna, od gradonačelnika ću zamoliti odgovor, kad je gradonačelnik na svojoj presici sazvanoj za 20. svibnja 2019. rekao, naravno ovaj puta i kao gradska vijećnica, a u ime Radio Đakova, koji je između ostalog i gradsko poduzeće, rekao da Radio Đakovo punih 10 godina nije platio niti jedne kune. Naravno da je to nešto u tom trenutku reklo i o meni kao odgovornoj osobi, tako da ja to sebi naravno ne mogu dozvoliti. Svi znate da sam javno pozivala gradonačelnika da se očituje, da donese dokumentaciju kojom će to potkrijepiti. Do danas se to nije dogodilo. Kako bi naš nastavak suradnje bio korektan, s povjerenjem i u koristi za dobrobit svih nas, ja molim gradonačelnika da odgovori javno sada pred svima nama, a budući da se sjednica snima, to će imati priliku čuti cjelokupna javnost. Naime, ja sam u tu svrhu neki dan, ja sam imala svoju dokumentaciju u svojoj firmi, još uvijek se nadam da znam iščitati bilancu, jer mi to je govore nekakvi moji životni rezultati, 20 godina vodim firmu. Želim da gradonačelnik sada ovdje, dakle sam zatražila dokumente iz grada Đakova na datum 8.9. Dakle, radi se o izvodu zapravo, Bože dragi, svi znamo što je izvod, i o kartici Radio Đakova. Stoga, gradonačelniče, ja vas molim da prokomentirate ovo što ste rekli. Ako mislite da imate se potrebu ispričati, jer sve ovo što ste do sada pričali nije točno, dakle ja sam ispriku spremna prihvatiti, ali ne želim živjeti s tim da će neko reći da sam se neodgovorno ponašala, da nisam izvršavala svoju obvezu i da sam bila, da sam se mogla ponašati kako ste vi to znali reći. Ako smo svi dužni plaćati, da, ja se s tim slažem, svi smo dužni plaćati, od toga ja niti ne bježim. A kako bi, dakle, evo, zamolit ću pitanje moje, odnosno ostavit ću papire ovdje koje sam izvadila 8.9. prije dva dana na zahtjev u odjelu za financije. A kako bi bila između ostalog danas i konstruktivna, a nadam se da je ovo konstruktivno, jer mi je stvarno namjera raditi na dobrobit ovoga grada i nikako se ne želim nositi s onim što mi ne može niko staviti na leđa. A isto tako, evo, ovih dana svi smo mi više manje bili na godišnjim odmorima, imali smo prilike vidjeti, ne znam, registracije, Šibenik, Varaždin, Križevci i ne znam šta, pa se zaista nameće pitanje zašto naš grad ima registraciju dvije. Zapravo meni se nametnulo pitanje, neki su me to čak i pitali, pa onako mislim, koliko gotovo možda nije u našoj nadležnosti, ali možemo inicirati, imamo li mi opravdan razlog zašto smo mi DJ? U tom slučaju ispada da smo mi neki DJ grad. Mislim da takvu sliku o sebi ne trebamo stvarati, mislim da trebamo raditi na promociji svoga grada. Kad neko vidi našu registarsku tablicu da zna, aha, to je ono Đakovo, to je lijepi grad s onom lijepom katedralom. Prema tome, predlažem da pokrenemo inicijativu, da provjerimo cijelu proceduru kako to ide i da konačno se odredi koju pravu registarsku tablicu bi naš grad mogao dobiti kako bi zaista na pravi način prezentirao. Evo, hvala vam lijepo, očekujem odgovor, dokumentacija je tu. Hvala. Evo, zahvaljujem na komentaru. Nije baš jasno koje je pitanje, ali čini mi se o preskonferenciji od prije dvije godine. Pa evo, voljan sam preslušati se ponovo, još jednom, ako treba, nikakav problem. Evo. Samo da zadnju napomenu, naravno u svakim medijskim nastupima nastupam u ime grada Đakova i svi podaci koji se iznesu zapravo su službeni podaci koje dobijemo u službi grada Đakova. Ali evo, na vašu ponovnu zamolbu još jednom ćemo provjeriti sve što sam svaki put rekao, pa tako i na toj presici 2019. godine. A što se tiče registracije, ne znam zašto je DJ, znam da je nekad bilo DJK, ako se sjećam, ali malo sam tada bio. Ali evo, slažem se, meni isto nije jasno zašto nije DJA ili DJK, ali eto, ima Č, ima Š, zašto nema DJ, ne znam. Ja. Ne možete, možete zatražiti pisani odgovor. Evo. Aj, molim vas, još jednom apeliram, već smo probili vrijeme, znači poslovnik kaže da aktualni sat traje najduže 1 sat. Već traje 1 sat, imamo još 4 pitanja.
odnosno komentara. Ajde, nemojte zloupotrebljavati ovu ovdje govornicu. Ovo je više bilo na osobnoj razini, ali evo dopuštam, aktualni sat, pa svako pitanje je dopušteno, osim onoga koje je vrijeđa na bilo kakav način, što do sada nije bilo. Znači, ukoliko tijekom aktualnog sata vijećnik ne može zatražiti riječ da bi odgovorio na navod ili ispravio netočan navod. Evo to ponavljam, znači ja čitam neki poslovnik, ali svi ga imate dostupno. Nisam ja niti najbolji, niti najpametniji da jedini znam pročitati poslovnik, ali što piše, piše. Znači, može se zatražiti, ako je vijećnik nezadovoljan, može zatražiti pisani odgovor. To je ono što poslovnik predviđa. Ja bih tim završio, idemo dalje sa... vijećnica Magdalena Goluš. Kroz neku buduću raspravu, kroz neku točku dnevnog reda, ako se dotaknete toga, evo, svakome na savjest. Hvala. Lijep pozdrav svima. Evo, svjesni smo da je danas započeo prvi digitalni popis stanovništva, kućanstava i stanova u Republici Hrvatskoj. Ja bih zamolila gradonačelnika da nas podsjeti u stvari s nekoliko servisnih informacija vezanih za taj popis i ukoliko ima informacija kako se naši građani snalaze sa samostalnim popisivanjem. Hvala lijepa. Hvala. Pa evo, s obzirom da sam i na čelu popisnog povjerenstva ispostave, a evo tu je više tehnički pročelnik gospodin Miroslav Klepo kao potpredsjednik povjerenstva ispostave, pa bi možda njemu tehnički nekoliko stvari, dok smo stigli u popisu, koliko popisivača, kontrolora, kako im je dinamika, koliko će to sve skupa trajati. Da, evo, popis stanovništva treba prvotno biti odrađen proljetos, ali zbog korone odgođen, ali evo, mislim da će to bi se trebalo biti sve u redu tijekom rujna, ali evo, molio bih gospodina Klepo da ukratko. Zahvaljujem gradonačelniku, pozdravljam sve nazočne. Pa svi znate, evo, gradonačelnik je istekao da je popis kućanstava, stanova i stanovništva odgođen zbog korone za 9. mjesec. Organizacijski on je počeo još u tamo 4. 5. mjesecu. Znači, ja ću vam samo kratko reći organizacijski i metodološki kako će to funkcionirati. Organizacijski i metodološki popis vodi Državni zavod za statistiku. U organizaciji sudjeluje županijsko popisno povjerenstvo i popisna povjerenstva ispostave kao što je naše u Đakovu. Mi imamo 4 popisna centra, znači to je šema organizacije. Popisni centar u Đakovu, 1 i 2, imamo u Gorjanima 1 i u Semeljcima 1. Što se tiče ovog metodološkog, znači stručnog dijela popisa, to vodi kontrolor, ovaj koordinator iz Zagreba, iz Zavoda za statistiku, on je najviši na toj hijerarhijskoj ljestvici za našu županiju, onda imaju službenici Zavoda za statistiku, imamo 2 instruktora na području ispostave Đakovo, imamo 10 kontrolora i 70 popisivača. Znači, popis se provodi korištenjem opreme elektroničke. Od danas je omogućeno građanima putem sustava e-građanin do 26. da se sami popišu. Znači, dovoljno da jedan član kućanstva ima pristup e-građaninu, on će cijelo kućanstvo popisati. Znači kuću, stan i sve članove obitelji. Nakon toga popisivači će opet morat kontaktirati, ne znam da li neko već ulazio, ja nisam, još dobije se neki bar kod i onda to popisivač dobije taj papir i on će to samo verificirati, u biti tu vašu prijavu ako je sve u redu popunjeno. Ako nije, onda će on korekciju izvršiti. Znači do 26. ide ovaj popis, nakon toga ide popis od kuće do kuće. Svaki popisivač je dobio popisne krugove, oni su dobili karte baš ulice gdje su označene kao na geoportalu što imate, bio je katastar, sve ovaj objekte za popisati, kad to sve riješe onda su gotovi. Mi do sad nismo imali nikakvih problema, uvijek je bilo problema oko odabira osoba koji će to raditi. Prošli popis 2011. sam ja radio, onda je išlo optički čitači, isto su bile neka testiranja. Ovaj puta se išlo prijave u sustav na Zavod za statistiku. Oni su izbacili rezultate. Svaki sudionik, kao i naš vijećnik Marko je popisivač, znači zna kako se išlo. Odabran, izbacili su bodovi i tako se pratilo. Znači bodovi po ispostavi Đakovo,
po jedinici lokalne samouprave i unutar nje po naseljima. Znači neko iz Mrzovića koji ima najviše bodova iz Mrzovića, taj radi Mrzović, jer mi obuhvaćamo cijelu bivšu Đakovštinu. Tu, evo, mislim da do sad nismo imali nikakvih problema, instruktaže su odrađene, imali smo 8 odustanaka, znači 8 popisivača je odustalo, odmah se reagiralo, popisno povjerenstvo ispostave predlaže kandidate zamjenske, županijsko popisno povjerenstvo imenovale sve zamjene, odradili su edukaciju, instruktori i kontrolori, tako da evo, teče sve bez ikakvih problema. Daj, zahvaljujem. Hvala. Ma, možda sam trebao odmah na početku reći, mislim da je neobično važno istaknuti mogućnost samopopisivanja putem sustava na koji se prijavljuje preko sustava e-građanin. Pa evo, s obzirom da smo ovdje nekako i osobe koje su istaknutije u javnom životu grada Đakova i koji su se to odlučili na to i na političko i društveno djelovanje u gradu Đakova. Pa molim da i svako od nas osobno doprinese tome da što više ljudi se samo potpiše. Nekoliko je razloga, zato mislim da je to jako bitno, osim toga što je to brže će se popis provesti, korona je neće nam, ne znam, dolaziti neko nam se muat po kućama. Ja mislim da je zapravo najbitnija stvar to da se ljude potakne da što više koriste digitalne kanale i da što više ljudi se odluči prvi put uopće prijaviti se na sustave građana. To je nešto što će se u buduće jako forsirati i koristiti, gurat će se sve više i više usluga preko sustava građana. Upravo popis stanovništva je odlična prilika za tako nešto. Tako da evo, pozivam vas da i vi osobno na taj način se popišete, to javno kažete, obznanite i druge možda potaknete. Može nam biti samo bolje ako budemo u buduće što više koristili takve digitalne usluge. Hvala. Ja bih samo nadodao, najniža razina vjerodajnice je dovoljna da se uđe u sustav. Sljedeće pitanje, komentar, vijećnica Ivana France. Lijep pozdrav svima. Moje pitanje uputit ću gradonačelniku, u principu nije ni moje, nego prenosim pitanje koje sam dobila od građana. Dakle, radi se o sljedećem. Ja bih molila potvrdu informacije da se namjerava osnovna glazbena škola preseliti, odnosno da im se ustupe prostorije Mimoze. Da li je to zaista planirano u skorijoj budućnosti, jer osobno znam i zaista je žalosno da recimo ove godine je samo 10%, odnosno čak manje od 10% zainteresiranih uspjelo upisati određene predmete u glazbenoj školi, a vjerujem da je jednim dijelom to i zbog neadekvatnog prostora gdje se sada odvija nastava. I samo bih još dodala pitanje, naravno pretpostavljam da ako se zaista ide u to, podržavam takvu akciju, odnosno takve planove, i nadam se da se dio novca namjerava financirati iz Europske unije. I samo bih dodala još kratko pitanje, s obzirom da gradonačelnik u drugom mjesecu na sjednici vijeća nije imao informaciju koliko je grad Đakovo povukao sredstava iz Europske unije, ako zna sada informaciju da nas i o tome kratko informira. Hvala lijepo. Što se tiče prostora za djelovanje osnovne glazbene škole, koliko meni poznato nije bilo priče, nije bilo razgovora da bi išlo u Mimozu, no ako se stvore uvjeti, odnosno ako ima potrebe i mogućnosti da osnovna glazbena škola se preseli u Mimozu, da im ona treba, da nađe se izvor financiranja, ne vidim razloga što ne bi išlo u to. A što se tiče korištenja EU fondova, pa mislim da smo to isto na jednoj sjednici vijeća spominjali. Iznose koliko grad Đakovo je povukao novac iz EU fondova. Na pamet ne znam sad iznos, ali gotovo sam uvjeren da je ove godine bilo priča o tome na sjednicama. Pisani odgovor je bio na sljedećoj sjednici podijeljen vijećnici. Možda neko tražio pisani, da. Ok, evo, potražit ćemo ako ima potrebe odgovor za idući puta. Ja se sjećam. Evo, nisam zadužen za odgovore, ali evo, sljedeće pitanje vijećnik Ivica Slišković. Dragi prijatelji, srdačan pozdrav svima, gradonačelniku, zamjeniku, predsjedniku vijeća, tajniku, pročelnicima, vijećnicama, vijećnicima, medijima,
direktorima javnih poduzeća, odnosno gradskih poduzeća i ravnateljima ustanova. Svoje pitanje postavit ću gradonačelniku jer sam ga postavio unatrag 3 sjednice vijeća, a ono glasi: da li mi može gradonačelnik reći otprilike oficijalno, ne mora biti točno vezano za datume, obzirom da smo svjedoci da je konačno nakon 70 godina počela izgradnja ceste za jezero Jošava. Jezero Jošava nije samo Pistačko jezero i nije samo jezero Čikage, jezero Jošava je Đakovačko jezero. Malo prije su bile gospođe iz Zagreba koje su rekle da je grad Đakovo bogat vodama. Među njima i to jezero Jošava koje je izletište dugo godina, a nije imala do sada svoj adekvatan i pravi pristup, odnosno nije imala cestu. Hvala gradu da je učinio sve što je mogao učiniti da se ta cesta izgradi. Stoga molim gradonačelnika da mi odgovori na pitanje koje ponovno postavljam. Kad će biti oficijalno otprilike završeni radovi, kolika je investicija te izgradnje ceste i hvala unaprijed za ono što grad čini da se ta cesta izgradi. Hvala lijepo. Da, bilo je riječi o tome opet kažem, na jednoj od zadnjih sjednica vijeća u prethodnom sazivu vijeća. Kao što je bilo i najavljivano, nabav raspisana i tijekom ljeta su započeli radovi. Tijekom ove jeseni trebali biti gotovi i izvođač osječka tvrtka Osijek Otekst, vrijednost radova nešto preko 2 milijuna kuna. Naravno, zadovoljstvo, dobro ste rekli, ne samo Pišćana i ljudi iz Čikage, nego svih Đakovčana i svih oni koji vole doći na jezero Jošava. To smo govorili da na godinu za primaj na Jošavu, ne u blato i prašini. Hvala. Sljedeća je Ivona, vijećnica Ivona Duvnjak. Evo, pozdrav svima. Pitanje za gradonačelnika. Zanima me kada će se riješiti imovinsko-pravna pitanja koče stavljanje nove rasvjete u ulici Josipa Runjanina i prolaz koji povezuje ulicu Josipa Runjanina i Vanje Radauša. I spomenuli ste vrtić na sjeveru, samo ako mi možete reći planirani završetak radova. Hvala. Ispričavam se, malo duže mi je trebalo samo da nađem informaciju po pitanju sjevera. Prema dokumentaciji o nabavi, 18 kalendarskih mjeseci bi trebalo biti, 18 mjeseci bi trebalo biti od uvođenja u posao. Vrijednost radova, procijenjena vrijednost projektantska, nešto preko 11,9 milijuna kuna. Što se tiče imovinsko-pravnih odnosa u Runjaninovoj ulici, ne znamo, s obzirom da sudski postupak je u tijeku, teško je to uopće prejudicirati kad bi on mogao završiti. Još uvijek smo zapravo u postupku sa gospođom. Znate o kom se radi. Hvala. I zadnje pitanje, potpredsjednik vijeća Tihomir Mihak. Poštovane kolegice i kolege, poštovani predsjedniče, gradonačelniče, zamjeniče gradonačelnika,
prvi put sam ovdje i nadam se da ću služiti gradu na čast, da ću mu moći pomoći sa svojim znanjem, svojim poslovnim prijateljima na dobrobit grada i na dobrobit našeg pučanstva prilikom zapošljavanja i ostaloga. Moje pitanje će biti upućeno direktorici dječjeg vrtića, pošto ona jedina danas tu, u dobroj namjeri da se napokon objasni, jer da objasni malo čim se radi. Nemam male djece, ali imam nekih prijatelja koji imaju unučad, mama i tata, koji kažu ovako, imam dvoje djece, pa zašto ne može i treće biti upisano u dječji vrtić? Onda neki kažu, pa zašto moje se ne može upisati u dječji vrtić? Pa ja bih vas molio da nam objasnite proceduru ili proces upisivanja u vrtić. Da li su to bodovanja, da li je to neki sistem oko toga? Ako ne možete danas, ja bih vas molio pismeno da mi to objasnite, da možemo objasniti našim građanima, našim biračima, našim prijateljima, našim nećacima i bilo kome drugom, da napokon čuju s ove govornice kako se to može upisati u vrtić. Evo, zahvaljujem. Ravnateljice, može. Pardon. Da, kao što sam rekla, nezadovoljstva ima i naravno uvijek će ga biti sve dok ne uspijemo riješiti, znači za svako dijete osigurati smještajno mjesto. Kao što sam rekla, zbilja idemo u tome smjeru i zbilja se trudimo oko ovog pitanja. Način upisa u dječji vrtić. Znači, zadnji puta u svibnju 2019. upravo je na gradskom vijeću donesena odluka o načinu ostvarivanja prednosti pri upisu djece u dječji vrtić. Tada je odlučeno da prednost pri upisu djece imaju djeca roditelji žrtava invalida Domovinskog rata, zatim djeca iz obitelji s troje ili više djece, djeca zaposlenih roditelja, djeca s teškoćama u razvoju, djeca samohranih roditelja i djeca u udomiteljskim obiteljima, djeca u godini prije polaska u osnovnu školu i djeca roditelja koji primaju doplatak za djecu. To su ujedno i zakonske prednosti koje su određene zakonom i kao takve usvojene od strane upravo gradskog vijeća. I na to su dodane prednosti, nekoliko njih je predložio vrtić, predložili smo ih u trenutku kad smo bili sigurni da bi to bili dobri kriteriji po kojima će se još dodatno razvrstati ove kategorije koje su zakonski određene. Mi smo, podsjetit ću, predložili da to budu djeca koja su prethodne pedagoške godine pohađala vrtić i ispisane su iz zdravstvenih razloga, djeca čiji brat, sestra ili braća, sestre, već u množini, pohađaju primarni program vrtića i djeca iz obitelji koji imaju dvoje ili više djece u dobi prije polaska u osnovnu školu. Vijeće je taj puta dodalo još i djeca roditelja s invaliditetom. Znači, uveden je sustav bodovanja, uvijek prednost imaju zakonom određene kriterije i nikad to ne mogu biti ovi dodatni. Znači, nikad kriterij, nažalost, ne može biti ako imamo dvoje djece u vrtiću ili iste obitelji, da to bude i treće, nego se prvotno gledaju zakonske prednosti. Na temelju odluke donose se pravilnici, svaka upisna situacija nam donosi neke nove situacije koje i mi razmatramo u trenutku kada smo sigurni u njih, onda ih u obliku prijedloga idemo uputiti na gradsko vijeće, tako da svi sudjelujemo u ovoj odluci i zajednički je donosimo. Hvala. Hvala ravnateljici, ne znam, vijećniče Berberović, je li to slučajna ili je, jer iskoristili ste pravo za prijavu već prije, da bi ostao dosljedan, evo dajem, ali stvarno jednu rečenicu potpredsjedniku vijeća, Danku Kočišu, odustajete, dobro, mislio sam, evo i vijećnici, Mirjani Adrić, ali jednu rečenicu samo, evo. Dobro, evo, primljeno na znanje. Dobro, ovim zaključujem aktualni sat. Prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda, to je usvajanje zapisnika prve konstituirajuće sjednice Gradskog vijeća grada Đakova održane 18. lipnja 2021. godine. Ima li primjedbi na ovako sročen zapisnik? Ukoliko nema,
Dajem na glasovanje. Evo jedna samo informacija za Ivonu Duvnjak. Vi možete glasovati bez obzira što niste bili na sjednici. Vidimo ovdje ste suzdržani kod usvajanja zapisnika za i protiv su. Inače, po poslovniku. Ma nećemo, evo. Konstatirat ću da je zapisnik prihvaćen sa 16 glasova za. Evo tako je, neka bude zapisnik. Sljedeća točka dnevnog reda je prijedlog polugodišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna grada Đakova za 2021. godinu. Gradonačelnik će obrazložiti prijedlog. Hvala. Evo, gradonačelnik će isprika, znači danas su odbori za statutarno pravna pitanje, financije i gospodarstvo održali prvu zajedničku sjednicu i prihvatili predloženi prijedlog i sve ove ostale prijedloge, ako ih izostavim, znači koji sada slijede nadalje u predloženom obliku. Hvala. Izvolite. Može. Hvala. Pa evo, materijale od poziv sjednice dobili ste i vrlo iscrpno i detaljno izvješće o izvršenju proračuna za prvih 6 mjeseci ove godine. Mislim da nije potrebno sada opet i ja idem po svim stavkama, klasifikacijama, nego samo u par rečenica nekakav generalan osvrt. Ono što je najbitnije da prihodi se izvršavaju u skladu sa planiranjem, čak nešto i malo bolje nego prošle godine. To je nešto čeg smo se pribojavali u, čini mi se, 11. mjesecu prošle godine kad smo i donosili proračun za ovu godinu. Sve je to malo nekako bilo nejasno, ide korona, lockdown, gospodarstvo, pada BDP, no evo pokazalo se da su ti prihodi, poslovni prihodi grada Đakova dobro planirani i na svu sreću BDP Republike Hrvatske raste, evo iza nas je i dobra i uspješna turistička sezona, tako da to je sve ok što se tiče na prihodnoj strani. Na rashodnoj strani proračuna također vidimo da sve ide po planu, čak možda i nekom jačom dinamikom nego prethodnih godina, tako da sve one glavne stvari koje su zacrtane da će se odraditi, vjerujem da će se ove godine odraditi. Ovdje moram napomenuti, a to je jasno komunicirano i kad je proračun za ovu godinu usvojen u 11. mjesecu, da je on, tad su bile primjedbe da on prevelik, nerealan, prenapuhan, ali smo tada i objasnili zapravo metodologiju i model planiranja proračuna, gdje je jasno rečeno da tu u tih preko 160 milijuna kuna ima ogromnih investicija, ali koji gotovo isključivo ovise o tome hoće li se ili se neće raspisivati javni poziv za financiranje tih projekata iz fondova Europske unije. Kako oni zapravo još nije programirano, znači iduće programsko razdoblje, nisu raspisivani javni pozivi, tako da i naš proračun neće biti izvršen na visinama na kojima je on i predlagan prošle godine. Tako da ćemo vjerojatno na jednoj od idućih sjednica gradskog vijeća ići ka rebalansu proračuna, gdje ćemo ga zapravo svest na ono što se realno i događa ove godine, a nekako držimo palčeve da što prije će se početi zaista ti javni pozivi za financiranje iz EU
fondova otvarati. Kratka još samo napomena, u prvih 6 mjeseci ove godine grad se nije zaduživao, a sredstva proračunske pričuve korištena su u iznosu nešto većem od 38.000 kuna. Evo, hvala. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i dajem prijedlog polugodišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna grada Đakova za 2021. godinu na glasovanje. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 11 glasova za, 3 protiv i 3 suzdržana. Sljedeća točka dnevnog reda je prijedlog odluke o zakupu i kupoprodaji poslovnog prostora u vlasništvu grada Đakova. Hvala. Zapravo nova odluka, našu postojeću stavljamo van snage, čini mi se da to i piše tamo u možda zadnjem ili predzadnjem članku. Naime, mi imamo odluku trenutno važeću iz 2016. godine, a zadnje izmjene zakona su bila u 2018. godini. Ovim prijedlogom odluke usklađujemo se i sa nekim zakonskim odredbama, je zapravo se pokazalo i kroz samo postupanje i korištenje da ima potrebe za prilagodbu naše odluke zakonskim odredbama. Je zapravo stavljamo si i neke više opcija za postupanje što se tiče zakupa i prodaje nekretnina u vlasništvu grada. Hvala. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i dajem prijedlog odluke o zakupu i kupoprodaji poslovnog prostora u vlasništvu grada Đakova na glasovanje. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen sa 14 glasova za i 3 suzdržana glasa. Sljedeća točka je prijedlog odluke o postupku i visini naknade za osnivanje prava služnosti i prava građenja u svrhu izgradnje infrastrukture. Hvala. Slično kao i prethodna točka, i do sada smo mi ovo područje imali, zapravo radili u ovom području, no nismo imali gradsku odluku. Grad je postupao temeljem zakona i temeljem odluke Vlade Republike Hrvatske o visini naknade za ostvarivanje prava služnosti, no u praksi pokazala se potreba da donesemo svoju gradsku odluku koja je naravno usklađena sa državom i da si propišemo još neke dodatne stvari. Što se tiče cijena, odnosno tarifa, zadržane su tarife i cijene koje smo i do sada primjenjivali, to su one koje je Vlada Republike Hrvatske propisala. Hvala. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i dajem prijedlog odluke na glasovanje. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 15 glasova za, jedni protiv i jednim suzdržanim. Evo, prihvatili smo.
Sljedeća točka je prijedlog odluke o raspoređivanju sredstava za redovito financiranje političkih stranaka i nezavisnih vijećnika zastupljenih u Gradskom vijeću grada Đakova za 2021. godinu. Okay, hvala. S obzirom da smo ove godine imali lokalne izbore i sastav Gradskog vijeća nešto je drugačiji nego što je bio u prethodnom sazivu, pa samim time i onda je raspored financiranja za redovno funkcioniranje političkih stranaka nešto je drugačiji i dalje ostajemo na istim razinama financiranja po vijećniku, to je znači na onih minimalnih 3750 kuna, samo s obzirom da je to drugačija sastav vijeća, neke i druge su političke stranke ili nezavisni kandidati u vijeću, tako da mora, i ova odluka se mora uskladiti sa sve novo postojećim stanjem. Hvala. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu, samo napominjem još jednom ovu i kao i ove prethodne i koje slijede prijedloge je odbori su usvojili u datom obliku. Dajem prijedlog na glasovanje. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 15 glasova za i 2 suzdržana. Sljedeća točka je prijedlog odluke o stavljanju izvan snage odluke o pomoći gospodarstvu i građanima grada Đakova uslijed epidemije koronavirusa COVID-19. Hvala. Prošle godine tamo u travnju, čini mi se, na sjednici vijeća, grad Đakova donio niz mjera kojima je nastojao ublažiti posljedice koronavirusom, kako za gospodarstvo, tako i za građane. Tada je donesena odluka od čini mi 7 mjera. Od tih 7 mjera neke su imale i određen, kako kažem, rok trajanja, a neke su donesene do stavljanja van snage. Nakon je nešto više, otprilike godinu i pol dana, nakon izbijanja korone, prevladavanje onog najtežeg perioda gdje je gospodarstvo bilo zatvoreno, gdje je na stotine tisuća radnih mjesta država isplaćivala potpore, sve se to nekako, hvala Bogu, stabiliziralo. Opet kažem, dobra i turistička sezona je iza, BDP dobro raste, proračuni se dobro pune i nekako svi koji su i do sada isplaćivali razne potpore prouzrokovane zbog posljedica korone, polako odustaju od tih potpora i onda opet se vraćaju na one stare modele pomaganja kako gospodarstva, tako i stanovništva. Mi iz te naše odluke imamo još samo dvije stvari koje su nam još uvijek aktualne. I dalje se ne naplaćuje komunalna, ne obračunava i ne naplaćuje komunalna naknada za korištenje poslovnih prostora. Prijedlog je da se stavljene ove odluke van snage od 1.10. opet počne obračunavati i naplaćivati komunalna naknada za korištenje poslovnih prostora. Također, jedna od onih tamo 7 stavki bila je i da se do 31.12.2020. godine neće naplaćivati naknada za korištenje javnih površina. Puno je toga među naknadama za korištenje javnih površina, ali velik dio toga se odnosi zapravo na terase ugostiteljskih objekata. Pred kraj prošle godine produžili smo taj period do 31.3. pa onda još jednom smo ga produžili do 31.9. što znači da kroz nekih 15-20 dana ističe zapravo i ta mjera. Time je onako godinu i pol dana, otprilike kad se podvuče koliko je grad sudjelovao kroz ovu odluku, ali ne računajući kroz one odluke što smo imali javne pozive za potporu gospodarstvu i poljoprivredi, dolazimo do iznosa skoro 6 milijuna kuna nenaplaćenih, odnosno propuštene, gdje smo propustili naplatiti kako naknade za korištenje javnih površina, a jednako tako i nenaplatom komunalne naknade za korištenje poslovnih prostora. Ne. Hvala. Otvaram raspravu. Vijećnica Tina Blažević. Taman je ovako prekriveno područje. Pa, viši su ispred.
Evo, ja bih htjela, kao i na odboru, bila sam tada suzdržana, ali sad sam više naginjem ka protiv. Smatram da se treba razdvojiti ovo ugostitelje i komunalna naknada. Smatram da je prerano uvesti ovakve mjere, pogotovo sada kada se na nacionalnoj razini stvaraju pritisci vezano za COVID putovnice i potvrde, tako da možda ili prvo iskomunicirati sa ugostiteljima, tek onda tako nešto uvesti. Hvala. Nije bilo u formi pitanja, pa nema ni odgovora. Potpredsjednik vijeća Danko Kotiš. Hvala lijepo. Evo, kako smo isto na odboru raspravljali o tome, ako tražimo da se to prolongira još jedan mjesec dana, kako bi se svi naši poslodavci mogli uskladiti jel, svojim novom odlukom, pošto ovo nije bilo, mislim, bilo je kada je objavljeno materijali za sjednicu vijeća, ali nije se stiglo da to još kroz javnost propustiti sve, nisu, evo, tek će vjerojatno sutra mediji to preneti, tako da evo da oni na vrijeme stignu pripremiti se za to. Znam ja da su popustile sve mjere i otvoreni su interni dijelovi, recimo kod ugostitelja, ali opet svejedno, ne znamo da li će krenuti novi val, hoće, neće, nekako bi bilo poštenije to da se prolongira za još jedan mjesec, pa evo ako tražimo od gradonačelnika da promijeni ovu odluku. Hvala. Samim ostajanjem na mjestu gradonačelnik ostaje kod prijedloga, znači konkludentnom radnjom, kako to pravnici kažu. Dalje za raspravu. Ukoliko nema, zaključujem i dajem prijedlog odluke na glasovanje. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 10 glasova za, 5 protiv i 2 suzdržana. Sljedeća točka je prijedlog odluke o prijenosu nekretnina u vlasništvu osnovne škole Vladimir Nazor Đakovo. Što se tiče ove točke, evo, prilika je da izvijestim, znači osnovna škola Vladimir Nazor u suradnji sa svojim osnivačem Osječko-baranjskom županijom ušla je u projekt proširenja nadogradnje, da se tako izrazim, prostora osnovne škole Vladimir Nazor, izgradnjom novih učionica, izgradnjom školske dvorane, te izgradnjom novih otvorenih sportskih terena na području postojeće Nazorove škole i njihovog dvorišta. U tijeku projektiranja naišli su na činjenicu, ni oni nisu znali, a vjerujem i mnogi to nisu znali, da zapravo dvorište Nazorove škole nije u cijelosti u vlasništvu Nazorove škole, nego je djelomično i u vlasništvu grada Đakova. U materijalima koje imate uz poziv za gradsko vijeće vidi se točno i detaljno o čemu se radi. Da, jedna je katastarska čestica, ali na kojoj postoji, čini mi se, tri gruntovne čestice od kojih nije vlasnica Nazorova škola svega toga. S obzirom da oni to koriste već otkad ja pamtim, a vjerujem i mnogi ovdje, možda ima oni stariji koji se sjećaju kada je škola i građena. Uglavnom, grad Đakovo držim da je u redu da predavim u vlasništvo sve ono što oni zapravo desetljećima i koriste, čega su i posjednici, i onda naravno zakonska procedura je bila da moramo procijeniti vrijednost te imovine koju im dajemo u vlasništvo. Izrađena je procjena, čini mi se vrijednost nešto preko 1.300.000 kuna, iznos za koje je potrebna suglasnost gradskog vijeća.
Evo, ovime zapravo škola može nastaviti projektiranje i predati zahtjev za ishođenje građevinske dozvole za zahvat za koji su zamislili. Znači proširenje u škole, više učionica, školska dvorana i novi sportski tereni. Hvala. Otvaram raspravu. Vijećnica Tina Blažević. Evo, ja kao prosvjetni djelatnik i kao sportaš podržavam ovu inicijativu, ali samo bih htjela gradonačelnika, što sam ga na odboru pitala, samo da kaže građanima što je sa ovim Nevenom, da potvrdi da je sve onda u redu i da je sve u redu sa ovom ustanovom, odnosno onom jednom učionicom gdje su oni. Što se tiče djelovanja udruge Neven i prostora za njihovo djelovanje, naravno da oni su sa svime time upoznati, oni su većinu svog, ajde, nije poslovanja, ali aktivnosti i prebacili u poslovne prostore u sklopu gradske dvorane, no ono što zapravo dugoročno rješenje za Neven je izgradnja zgrade za njihove potrebe. Iz tog razloga i grad Đakovo je njima poklonio zemljište za izgradnju prostora za djelovanje udruge, dolje na onoj, što kažemo, livadi ispod staračkog doma. Da, njima nikako dugoročno rješenje nije u onim tamo starim i trošnim prostorijama u sklopu Nazorove škole. I evo, jedva čekamo svi skupa da udruga pristupi projektiranju i da se opet i oni mogu javiti na EU fondove, slično kao što se javio i Centar za socijalnu skrb za izgradnju svoje zgrade. Hvala. Vijećnica Mirjana Adrić. Da, naravno da sam i ja za prijedlog ove odluke za prijenos vlasništva, naravno da se radi o jednoj našoj školi koju smo više manje puno nas pohađali. Isto tako činjenica je da znamo da puno takvih problema postoji u gradu gdje su neusklađene knjige i onda bi mi bilo jako drago da grad ima takav odnos prema svima. U svakom slučaju imam podršku prema ovoj prijedlogu ove odluke, ali očekujem da grad jednak odnos ima prema svima. Hvala. Ja ću se kratko uključiti u raspravu, možda je gradonačelnik propustio, ali osnovna škola Vladimir Nazor ima i drugi instrument za dobivanje ovoga prostora u svoje vlasništvo, a to je na temelju instituta dosjelosti. S obzirom da je prošlo 20 godina od trenutka kad je počelo, vjerojatno i puno duže, ali dovoljno je 20 godina da ako je posjed istinit, zakonit, pošten da se na temelju, ali to bi onda podrazumijevalo sudski proces. Zašto bi grad ulazio u sudski proces sa školom koja između ostalog obrazuje i našu djecu? Evo, mislim da je to samo dopuna objašnjenja, ne u formi rasprave. Dalje za raspravu, ako nema, dajem prijedlog odluke na glasovanje. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen sa 17 glasova za. Sljedeća točka je prijedlog provedbenog plana unapređenja zaštite od požara za područje grada Đakova za 2021. godinu. Hvala. Kao i svake godine, gradsko vijeće ima donijeti provedbeni plan kako bi se zadržala na primjerenoj razini ili povećala razina zaštite od požara. Ovim provedbenim planom detaljnije se propisuje tko što treba raditi kako bismo ostali dalje dovoljno zaštićeni od požara. Gledajući tu odluku, najviše se to odnosi zapravo na neke preventivne mjere. Odluka nikakva spektakularna, svake godine sličnu donosimo. Hvala. Otvaram raspravu.
koleginica Ivana Francev, nisam prije se javila vijećnica Tina Blažević, ali dobro. Ja imam samo potrebu se osvrnuti na gradonačelnikovo obraćanje, da je rekao da i dalje ostanemo sigurni. Ne smatram da smo što se tiče sigurnosti požaru trenutno uopće sigurni. Ako se prisjetimo požara koji je bio u mojoj ulici, odnosno u ulici Milka Cepelića, koji je bio u šestom, čini mi se, mjesecu ove godine, kada je ispred kuće prisutan hidrant koji u tom trenutku nije radio. Znači da ovoga, što se tiče sigurnosti od požara, nismo sigurni. Znači, treba raditi ne samo na unapređenju, nego na totalno možda obnovi cijeloga sustava za početak, da radi ono što je najosnovnije. Požar je bio ispred kuće, odnosno ispred hidrant je bio ispred kuće u kojoj je bio požar. Bili smo svjedoci da taj hidrant u tom trenutku nije bio upotrebljiv. Zahvaljujemo vatrogascima naravno na intenzivnoj i na brzoj reakciji, pa nije došlo do većih problema, ali ovoga, znači, nismo trenutno, ne smatram da smo sigurni od požara. Toliko. Hvala. Evo, da se nadovežem na Ivanu. Znam da smo ovom odlukom ne govore o javnoj postrojbi, ali bi evo apelirala na što hitnijoj osnivanju javne vatrogasne postrojbe u gradu Đakovu. Hvala na prijedlozima. Hvala. Hidrant u ulici Milka Cepelića. Ovaj javno. Ovim provedbenim planom se i definira zadatak zapravo Đakovačkog vodovoda da radi na hidranskoj mreži. A da ima ih neispravnih iz razno raznih razloga, u kojima je bilo riječ isto na sjednicama vijeća, zašto hidranska mreža nije u potpunosti u funkciji, mogli bi o tom cijelu jednu raspravu tematsku povesti. Što se tiče javne vatrogasne, o tome smo pričali, čini mi se, kad smo donosili druge dokumente s područja vatrogastva, grad Đakovo je dalje zainteresiran za tu priču oko ustrojavanja i osnivanja javne vatrogasne postrojbe, no i tad sam bio jasno rekao, financije su zapravo tu najbitnija stvar. Tada u tom trenutku bio je reustroj sustava vatrogastva, gdje su iz DUZUS-a prelazili na HVZ, gdje su i oni ulazili u riznicu i sve se pretumbavalo i zapravo obustavljeni su svi postupci ustrojavanja, tako da kažem, primanja novih javnih vatrogasnih postrojbi, ali naravno sve ovisi o novcu. Ako mi sebi izračunamo ili donesemo takvu političku odluku da nam je, da smo spremni izdvojiti određena sredstva da bi imali vatrogasnu postrojbu, mi ćemo ići u to. Ali bez jasne računice sigurno nećemo ići u takve priče. Hvala. Evo dopuna odgovora zamjenik gradonačelnika. Hvala lijepa. Kako volim pričati argumentima i s onim što i radim, pa ću evo samo jedan podatak iznijeti još ovdje. Naime, ovaj dokument koji je pod ovom točkom dnevnog reda, koji će, vjerujem, biti usvojen, samo ću reći da su ovakvi primjeri što ste spomenuli u ulici Cepelićevo prolazu, su godišnje, dugogodišnji, neću reći čak ni nemar, nego stihijski razvoj grada potreba. Naime, imate investitora koji kupi staru kuću, isprojektira sve, napravi umjesto jednog priključka, napravi 10-15 novih stanova, 10-15 priključaka i automatski protok sigurno optereti sa takvim aktivnostima. I naravno, grad, jel mu može zabraniti, jel mu treba zabraniti, jel treba obustaviti takve investicije, ne treba. Nego treba planski raditi na dogradnji, na razvoju infrastrukture, odnosno u ovom slučaju vodoopskrbnog sustava. Imate jedan primjer evo, koji se događa dugi niz godina u Đuđancima, to je prigradsko naselje prema istoku grada Đakova, koje graniči sa Vukovarsko-srijemskom županijom. Naime, tamo su ljudi vjerovatno nekakvim samodoprinosom ili ne znam kojim aktivnostima izgradili đakovački vodovod ili ljudi plaćali, a jesu plaćali su izgradnju mreže, izgradili u sklopu sustava vodoopskrbe, izgradili su i vlastiti bunar. I onda nakon nekog vremena
Hrvatske vode podizanjem standarda, ne da je voda zatrovana, nego jednostavno razina kvalitete vode se podiže i samim takvim novim propisima ta voda u njihovom bunaru nije bila zadovoljavajuće ispravnosti, odnosno one mjere koje se utvrđivaju mjerenjem znači nekakvih nečistoća u vodi su došle u nedozvoljeno područje. Iz tog razloga prigradsko naselje Đuđanci spojeno je na postojeću vodoopskrbu iz Budrovaca. I onda kad spojite 50, 100, 200 kuća na postojeći sustav koji je projektiran u neko vrijeme, naravno da bude problem sa padom tlaka. To je način kada se ne radi studiozno i kada se dugi niz godina zapusti sustav, kada nema volje, nema sredstava, opet kažem ne krivim pojedinca, nego jednostavno iz nekakvih problema u upravljanju sustava i tako dalje, zanemari se situacija, onda ne možete kroz jednu godinu ili kroz pet godina nešto što se 16 godina zapuštalo, zapostavljalo, nadoknaditi. Evo, to su takve aktivnosti na isti način u tom primjeru, zašto sam spomenuo Đuđance, grad je upravo da bi se takve stvari izbjegle, da bi ljudi dobili pitku vodu, određene kvalitete vode, da bi imali pravodobnu zaštitu, da bi njihov hidranski sustav funkcionirao. Ovih dana, ja mislim da se završava izgradnja stanice za podizanje tlaka, gdje će recimo jedno cijelo naselje koje pripada gradu Đakovu, Đuđanci, dobiti adekvatnu vodoopskrbu. Na taj način treba pristupiti svima, ali isto tako znači treba planski, kad se nešto gradi, proširuje, dograđuje, treba uzeti u obzir. A isto je jedan od razloga je zapravo i radovi u ulici Petra Preradovića, gdje je direktor večeras spomenio da se iz istog razloga radila novi vodoopskrbni vod, novi sekundarni vod, da ne dođu do takvih situacija. Ne možemo reći da se na takvim problemima ne radi, ali ih ima jako puno i trudimo se riješiti ih što kraćem roku. Hvala. Dalje za raspravu. Ukoliko nema, dajem prijedlog provedbenog plana na usvajanje, glasovanje. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen sa 17 glasova za, jednoglasno. Sljedeća točka dnevnog reda je prijedlog zaključka o ispravku odluke o donošenju petih izmjena i dopuna prostornog plana uređenja grada Đakova. Najkraća, vjerojatno. Ma da. Na zadnjoj sjednici vijeća u prethodnom sazivu donesene su odluke o usvajanju izmjena kako generalnog urbanističkog plana, tako i prostornog plana uređenja grada Đakova. Nakon što su se isti počeli primjenjivati, uočeno je da je omaškom izrađivača plansko-prostorne dokumentacije jedna stvar, pa da kažem, nejasno definirana. Ovdje vidite u članku 44, umjesto izraza iznad zadnjeg kata, trebalo bi pisati iznad prizemlja ili zadnjega kata. Zapravo radi se samo o ispravku odluke o donošenju prostornog plana uređenja grada Đakova, to smo provjerili, ne mora se odvrtiti cijeli onaj postupak kao kad se rade izmjene GUP-ova ili prostornih planova. Hvala, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i dajem prijedlog na glasanje. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 15 glasova za i 2 suzdržana. Sada slijedi točka gdje su određena imenovanja, izbori. Određujem stanku od 20 minuta. Molim članove odbora za izbor i imenovanja da održe sjednicu vezanu za ovu točku dnevnog reda. Nastavljamo s radom. Evo, stanka se protegla i na nekih 30 minuta, ali odbor je imao malo duže.
Evo, pričekat ćemo samo konzultacije pročelnika i gradonačelnika. Možemo dalje. Možemo. 12. točka dnevnog reda je prijedlog rješenja o po 12.1. imenovanju članova Upravnog vijeća Centra za kulturu. Pozivam predsjednicu Odbora za izbor i imenovanja da ispred odbora pročita prijedlog. Dobro večer svima. Lijep pozdrav. Evo, Odbor za izbor i imenovanje se sastao te predlaže Gradskome vijeću izbor članova Upravnog vijeća Centra za kulturu kako slijedi za članove Pavu Cindrića i Ivanu Radniću. Hvala predsjednici. S obzirom da poslovnik ne predviđa drugu mogućnost predlaganja, dajem ovakav prijedlog na glasovanje. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 12 glasova za, 2 protiv i 3 suzdržana. Po 12.2 je izbor predsjednika i članova Odbora za predstavke, pritužbe i prijedloge građana. Izvolite. Odbor za izbor i imenovanja predlaže za predsjednika i članove Odbora za predstavke, pritužbe i prijedloge građana Irenu Ivkić za predsjednicu te Ivicu Sliškovića i Roberta Išasegija za članove. Hvala. Glasujemo. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 13 glasova za, 2 protiv i 2 suzdržana. Po 12.3 je izbor predsjednika i članova Gradskog odbora za ravnopravnost spolova. Izvolite. Za izbor predsjednika i članova Gradskog odbora za ravnopravnost spolova predlažemo Magdalenu Gološa za predsjednicu, te za članove Matka Mihalja, Davida Milića, Željku Goluža Grevgačević, Gordanu Stjepanović, Kristinu Orlić te Marka Berberovića. Glasujemo. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 14 glasova za, 1 protiv i 2 suzdržana. Točka 12.4. imenovanje predsjednika i članova povjerenstva za uvođenje u posjed na poljoprivrednom zemljištu u vlasništvu Republike Hrvatske na području grada Đakova. Prijedlog. Za predsjednika i članove povjerenstva za uvođenje u posjed na poljoprivrednom zemljištu u vlasništvu Republike Hrvatske na području grada Đakova, za predsjednika predlažemo Matiju Bilandžića, te za članove Mariju Vidaković i Darka Miloševića.
Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 15 glasova za i 2 suzdržana i po 12-5. Znači, rješenje o razrješenju i imenovanju članice Odbora za financije i gospodarstvo. Prijedlog. Odbor za izbor i imenovanja predlaže donošenje rješenja o razrješenju Ivone Duvnjak i imenovanju Irene Gluhak-Forenpoher u Odbor za financije i gospodarstvo. Hvala. Samo ću napomenuti da je to na prijedlog MOST-a. Glasujem. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 12 glasova za, 3 protiv i 2 suzdržana. Hvala predsjednici Odbora za izbor i imenovanja. Sljedeća točka dnevnog reda je prijedlog odluke o davanju suglasnosti na provedbu ulaganja, znači mjera je 741. Neću čitati ovaj naslov stvarno. Hvala. Trenutno otvoren javni poziv za prijavu projekata na mjeru 741, ulaganja u infrastrukturu na ruralnim područjima. Slične projekte smo već do sada uspješno prijavljivali. Da bismo ih prijavili, treba potrebna suglasnost Gradskog vijeća grada Đakova. Namjera je prijaviti projekt natkrivanja tribine na nogometnom igralištu u Pišku, recimo na Rataru, i još neki radovi na pomoćnom terenu. Vrijednost projekta čini mi se nešto preko 3,4 milijuna kuna, očekuje se u potpunosti financiranje iz Europskog fonda za ruralni razvoj. Evo, nadamo se da ćemo kao i svaki put do sada zapravo uspješno proći na projektu i povući još dodatnih skoro 3,5 milijuna kuna evo sredstava. Hvala, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i dajem prijedlog odluke na glasovanje. Meni malo šteka internet, zato čekamo. Evo, da ne bi predugo čekali, ja ću se usmeno
očitovati za i utvrđujem da je prijedlog prihvaćen sa 14 glasova za, 2 protiv i jednim suzdržanim. Sljedeća točka dnevnog reda je prijedlog odluke o proglašenju komunalne infrastrukture javnim dobrom u općoj uporabi. Hvala. Vjerujem da ste iz materijala vidjeli o čemu se radi, znači dio javne površine, javne namjene koji se u naravi koristi i danas kao pješačka staza na dijelu ulice Vladimira Nazora. Zapravo kad smo naručili projektiranje spoja pješačko-biciklističke staze, projektanti su onda primijetili da iako katastarski vodi se kao na grad Đakovo, da gruntovno postoji jedna čestica koja je zaostala u vlasništvu Republike Hrvatske i ovom odlukom zapravo temeljem zakona, odredbi zakona o komunalnom gospodarstvu upisat ćemo čestit, odnosno vlasništvo grada Đakova na predmetnu gruntovnu česticu. Ovo je zapravo drugi postupak koji radimo upis temeljem zakona o komunalnom gospodarstvu. Već smo imali jedan u prošlom sazivu koji smo uspješno proveli, uvijek smo do tada radili temeljem zakona o cestama, no na ovim izmjenama zakona o komunalnom gospodarstvu omogućeno je i na ovaj način, već jednom je slična stvar provedena, nema razloga da i ova ne bude uspješno provedena. Hvala, otvaram raspravu. Zaključujem i dajem prijedlog na odlučivanje. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen sa 16 glasova za i jednim suzdržanim. Sljedeća 15. točka dnevnog reda je prijedlog odluke o izmjenama odluke o ustrojstvu i djelokrugu upravnih odjela grada Đakova i pod 15.2 izmjena odluke o koeficijentima za obračun plaće službenika i namještenika, pa molim objedinjeno objašnjenje. Ok, hvala. Evo, kao što ste vidjeli iz materijala, ovom odlukom predviđena je izmjena zapravo organizacijske strukture gradske uprave grada Đakova. Odluka je zapravo nakon evo pune 4 godine da nastavimo funkcionirati u malo drugačijem formatu. Poznato je da unazad 6-7 godina grad Đakov funkcionira kroz 5
ustrojenih upravnih odjela. Prijedlogom ove odluke 5 upravnih odjela u buduće će se pretvoriti u 2 upravna odjela, s tim da više nećemo imati upravni odjel za financije, upravni odjel za komunalno gospodarstvo i prostorno planiranje, te upravni odjel za društvene djelatnosti. Njihove poslove preuzet će postojeći upravni odjel i ured gradonačelnika i upravni odjel za poljoprivredu, gospodarstvo, turizam, koji će se u buduće zvati upravni odjel za gospodarstvo i financije, gdje će i postojeći pročelnici preuzeti zaduženja i obaveze iz ova 3 postojeća odjela koja više nećemo imati. Na taj način očekujemo da će se i radi gradske uprave biti brži i efikasniji, da će bolje reagirati na potrebe naših korisnika, na potrebe današnjice. Iskoristit ću i priliku i da zapravo zahvalim se i pročelnicima 3 upravna odjela koja više nećemo imati na suradnji u zadnje 4 godine, na svemu što smo prošli. Oni dalje ostaju dio gradske uprave grada Đakova na poslovima na koje budu raspoređeni. Uz jednu opasku, ovdje samo u članku 5, kad se nabrajaju poslovi vezani koji bi bili u djelokrugu upravnog odjela za gospodarstvo i financije, pa ovdje pod crticom, samo 1, 2, u 7. crtici kaže poslove vezane uz izgradnju i održavanje komunalne infrastrukture, nadodaje se još na način da glasi poslove vezane uz izgradnju i održavanje komunalne infrastrukture i ostalih objekata, da to onda bude i sastavni dio prijedloga. Koraci koji su pred nama nakon usvajanja ove odluke od gradskog vijeća: stupa na snagu od 8 dana od objave u službenom glasniku, nakon toga u roku 15 dana imaju se donijeti novi pravilnici u unutarnjem redu i nakon u roku 30 dana od toga svi službenici bi trebali dobiti nova rješenja o rasporedu na nova radna mjesta. Osim ove odluke, pod B, predlaže se izmjena odluke dijela odluke o koeficijentima za obračun plaća službenika i namještenika, kao što vidite da je predloženo, samo trebam da otvorim. Sad imen internet. Uglavnom, korigiraju se djelomično koeficijenti za obračun plaće za radna mjesta prve kategorije, znači pročelnike, zamjenike, pomoćnike pročelnika, te za voditelje ustrojbenih jedinica. Evo, hvala. Hvala. Otvaram raspravu. Potpredsjednik vijeća Danko Kotiš. Hvala lijepa. Samo kažem da SDP će biti protiv ovakve odluke. Naime, ovo je čista politička odluka smjene ljudi. Na odboru koji je danas bio vaša kolegica Tina i kolega potpredsjednik Mihalj, pitali su što donosi financijski. Odgovor je bio ništa se neće promijeniti. Obično kada se djelokrug i to nešto se radi da se nešto uštedi. Pošto ovo nema uštede, vidimo da je to čisto politički. Naravno, oni, svaka opcija ima pravo to napraviti, to stoji, također to otvara i neke buduće tipa, prilikom neke buduće promjene vlasti, da se jednostavno mijenja cijela garnitura, kao u nekim zapadnim zemljama, znači svi će biti smjenjivi i to se otvara, ali zahvalio bi se svim pročelnici i pročelnicima isto na dugogodišnjoj suradnji. Prije nego što sam bio u politici, surađivali smo kroz udruge, surađivali smo na više polja, eto, hvala im na njihovoj suradnji. Hvala. Dalje za raspravu vijećnik Marko Berberović. Hvala. Mislim, načelno nemam ništa protiv takvih preustroja gradske uprave, ali protiv sam ovakvog postupka kako se to radi, jer ja mislim da je ovo jedna važna stvar za naš grad i da se takve stvari ne bi trebale
događati ovako preko noći i da se to ne bi trebalo uvrštavati kao dopuna, nego bi to trebala biti glavna točka dnevnog reda i zato predlažem, ako se to u budućnosti budu slične takve stvari događale, da se to najavi unaprijed i da to i mi kao zastupnici, ali i javnost, da može probaviti, da mogu to, da mogu ljudi raspravljati o tome i da lakše prihvate takvu odluku. Hvala, dobro, lapsus ispravljen. Evo ja ću nešto reći, vjerujem u ime HDZ-a, naravno da mi kao najzastupljenija politička opcija podržavamo gradonačelnikovu odluku, jer gradonačelnik je izvršno tijelo grada i on, vjerujem, najbolje zna način na koji želi upravljati gradom, odnosno birati svoje suradnike ili na drugi način ih dolaziti do ovih rješenja. Naravno da je politička odluka, to se svi slažemo, međutim, svačije je pravo birati način na koji će raditi, pa tako i u ovom slučaju. Vjerujem da je samo iz toga da tu nema ovo što će se protezati, vjerojatno priče, niti revanšizma, niti smjena nekakvih, nego jednostavno preustroj, vjerujem, zbog efikasnijeg funkcioniranja grada. To je ovako moj dojam, tko se složi, tko ne. S tim ću završiti dalje za raspravu. Zaključujem raspravu i dajem prijedlog izmjene odluke o ustrojstvu i djelokrugu upravnih odjela grada Đakova na glasovanje s onom izmjenom u članku 5. Naravno što je gradonačelnik spomenuo, koja postaje sastavni dio prijedloga. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 10 glasova za, 5 protiv i 2 suzdržana. Dajem na glasovanje izmjenu odluke o koeficijentima za obračun plaće službenika i namještenika. Utvrđujem da je prijedlog, odnosno, sačekat ćemo, ispričavam se, da, vijećnica Ivona Dubnjak, sad smo kompletirali glasovanje. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen s 10 glasova za, 4 protiv i 3 suzdržana. I posljednja točka dnevnog reda je prijedlog zaključka o pokretanju postupka za izbor članova i zamjenika članova Savjeta mladih grada Đakova. Da, evo zadnja točka vezana za ponovno pokretanje postupka oformljavanja Savjeta mladih grada Đakova. Podsjetit ću samo, zadnji uspješni saziv Savjeta mladih formiran tamo, čini mi se, 2018. godine. Nakon toga, nakon natezanja u radu, mogu se, ne mogu se skupiti, ima kvoruma, nema kvoruma, donesena je odluka da se ide u raspuštanje Savjeta mladih i u raspisivanje novog natječaja. Natječaj je prošle godine dva puta raspisivan i oba puta zapravo nije bilo interesa mladih za prijavu za članove Savjeta mladih. Pa evo ovim putem, vjerujem da ćemo donijeti odluku da opet idemo u raspisivanje natječaja, zapravo u ustrojavanje Savjeta mladih, ali evo i na vas sve apeliram da ohrabrite, osokolite, motivirate naše mlađe sugrađane da se jave u Savjet mladih kako bi zapravo pridonijeli radu i boljitku i gradske uprave i gradskog vijeća i mene i svih nas
svih nas zajedno. Moj osobni stav i prema radu, bio sam nekad član savjeta mladih, vrlo je pozitivan i afirmativan i nema razloga da se tu smatra da eto, ne znam, bit ću tamo član nekog odbora koje nikad me niko neće za ništa pitati. I u prošlom sazivu tadašnji zamjenik gradonačelnika Robert Francem baš se trudio, gurao, vukao inicijative, ali jednostavno nije od tadašnjeg saziva naišao nekakvu pozitivu, da tako se izrazim. Nakon toga, kažem, dva puta raspisivan natječaj bezuspješno. Ne preostavljam drugo nego ići opet raspisivanje natječaja, kažem, evo, slobodno potaknite, osokolite, motivirajte bilo koga ko misli da bi mogao i trebao biti član savjeta mladih grada Đakova. Hvala. Ja ću sa svoje strane kroz raspravu dodati da se bira 9 članova savjeta mladih i 9 zamjenika člana. Znači od 18 članova dosta je petero da imaju kvorum. U prošlim proračunima bila su predviđena i određena financijska sredstva za rad mladih. Nešto su oni čak i koristili kroz to vrijeme. I savjet mladih nije ograničen samo na političke opcije koje sudjeluju u radu gradskog vijeća, nego na sve mlade grada Đakova. Tako može se prijaviti bilo ko, pa evo iz te razine, znači da potaknemo širu jednu strukturu. Dalje za raspravu vijećnik Marko Berberović, može, ispred liste mladih. Evo, kao predstavnik političke stranke koja se zove Mladi za Đakovo imam potrebu reći koju riječ. Znači, nećemo kriviti samo ovu vlast, nego ćemo kriviti onu bivšu, ali ne samo lokalnu vlast, nego ćemo kriviti i onu županijsku vlast, ali i onu nacionalnu vlast. Krivit ćemo ju zato što nam je iscrpila, nama mladima, evo, iscrpila nam je svu volju za nekim sudjelovanjem u vlasti ili bilo to savjetodavnom kao kroz savjete, ili kroz ovakvu kao što ja sada sudjelujem. Znači, ne znam kako bi mogli pridonijeti tome rješenju, osim eto da potičemo i ostale mlade da se uključuju u takve odbore, što ja naravno i podržavam. Ali eto, očito je se nešto u povijesti krivo događalo da su mladi izgubili interes za sudjelovanjem. Kada smo već kod organiziranja nekakvih savjeta, ja bih predložio da se u gradu Đakovu osnuje i savjet umirovljenika, a i po uzoru na neke druge gradove i dječje gradsko vijeće. Znači, na primjer, ja mislim da grad Našice ima ustrojeno dječje gradsko vijeće i onda da bi i od malih nogu, čak i od vrtićke dobi učili naše mlade kako pridonijeti razvoju lokalne samouprave. Hvala. Hvala. Vijećnica Ana France. Samo sam imala potrebu reći odnosno pozvati sadašnju vlast i gradonačelnika, zamjenika i sve ostale koji su na vlasti da svojim možda primjerom pokušaju privući i svojim načinom poslovanja privući mlade, jer sadašnja vlast i način na koji se dolazi ne samo do zaposlenja nego i do ostalih ne ostavljaju, odnosno ne daju primjer mladima da pokušaju, odnosno da žele biti dio vlasti, barem ne one koja je na opoziciji, ali jer sve ono što vidimo da se događa ako niste na vlasti, odnosno u stranci koja je trenutno na vlasti, ne možete puno postići, jednostavno sve je tako, cijeli sustav, ne samo gradski, nego i na nacionalnoj razini postavljen je tako da ide na korist, znači onih koji te zakone i bilo što izglasavati treba i slično donose. Pa evo, ja bih pokušala, znači da malim koracima pokušamo svi svojim sudjelovanjem, načinom poslovanja privući da mladi dobiju i želju i volju da vide da nešto svojim djelovanjem mogu promijeniti. Mislim da za sada oni jednostavno ne vide način na koji se može do promjena doći. Pa vi
Hvala. Hvala. Molim, molim bez dobacivanja. Dalje za raspravu. Zaključujem raspravu. A, ispričavam se. Evo, ovako puno bolje vidim, ali onda ne vidim čitati. Isprika. Pa evo, kolegica Ivana kao da mi je oduzela dio onoga što sam htjela zapravo reći. Toplo se nadam da naši mladi ne gledaju sjednice gradskog vijeća. Ja moram, evo konkretno ovu, koja je meni, moram priznati, ovako lagano, pomalo vjerojatno i subjektivno, više možda ličila na Karmine nego na nešto živo gdje su se donosile nekakve životne i važne odluke. Jednostavno se unaprijed zna što će se dogoditi, kakva će se odluka donositi. I definitivno nikakav motiv mladima, nego će lijepo spakovati kofere i ići dalje. To je to. Hvala. I ja ću samo kratko osjećam potrebu za kraj. Način na koji sam ja došao tu i način na koji ste i vi došli tu. Na nekim izborima ste se prijavili, kandidirali i netko je za nekog glasovao. To je jedini način na koji smo mogli doći tu. I vi kao danas vijećnici i ja kao gradonačelnik. Da je netko drugi pobijedio na izborima za gradonačelnika na isti način kao ja, sad bi sjedio ovdje. Ima nebrojno primjera mlađih i starijih osoba koje su na bilo koji način već uspjele. Nevezane za stranku, za HDZ, za mene, kojih ja ne poznam uopće, koji su pokazali da se može, da se itekako može, nevezane za ikakvu političku opciju. Tako da opet ta priča, ništa se ne može ako neko nije blizak ovom onome, to uopće ne drži vodu. I da ste vi danas gradonačelnica, a ne ja, sjednice vijeća, unaprijed bi se znalo. Naravno, većina nosi za sobom. I to je tako. Ali malo, Medrine, malo dajmo mladima postreha, nek se uključuju. Ja neću odustati od toga. I dalje vjerujem da postoje mladi koji vjeruju i u Đakovo, i u budućnost, i u sebe, koji vjeruju da se nešto može mijenjati. Nije istina da se ne može. Ali opet kažem, na nama svima je da ih, kao što sam i rekao, ohrabrimo, osokolimo, da im damo potporu. Da im pokažemo da se nešto može. Evo, hvala za sada. Hvala. Potpredsjednik Danko Kotiš. Još malo kao rasprava pod točkom. Da, dosta mladih su više totalno nezainteresirani. Vodio sam i forum mladih i dosta kroz udruge radio. Uvijek su prije u savjetima mlade bile najveći dijelom ispred političkih stranaka. Možda je to bilo pogrešno. Ali danas jednostavno taj dinamički svijet i previše mladi nisu ukalupljeni da se oni moraju nalaziti na nekom mjestu gdje će oni glasati, gdje će se sastajati. Treba im dati web platformu, mobilne aplikacije, oni mogu online donositi bilo kakve odluke i kreirati programe i odrađivati ih bilo gdje u Đakovu. Treba im dati odješite ruke za neke stvari. Već kroz dugi niz godina i kroz više ovih mandata imali su i financijsku konstrukciju kojima su raspolagali i stvarno je bilo kvalitetnih programa. Tako da treba mlade tu poticati. Naravno, i to je isto krivica i uvijek svih gradskih vlasti, ako mladi nemamo, to je jedinica iz zalaganja. Zašto? Zato što mladi nisu zainteresirani. Zašto nisu zainteresirani? Treba im dopustiti, trebamo pokrenuti centar mladih gdje će oni sami kreirati svoje programe tamo, odlučivati o sebi i o svojoj nekoj budućnosti. Tu naravno i zaposlenje isto. Svoji ovi komentari stoje, stranke najviše zapošljavaju. To je isto veliki problem. I tu mladi jednostavno ne vide budućnost. Isto je danas na odboru smo pričali zašto mladi, kažu se, najveći dio je zato što odu na fakultet i ne vrate se više u Đakovo. Zašto se ne vrate u Đakovo? Trebamo to tražiti pitanja, ne? Oni su otišli, nema ih više. Moramo se pitati zašto se ne vrate u Đakovo. Nema posla, nema dalje nigdje posla. Da se vrate u Đakovo, sudjelovali bi u cijelom kulturno-umjetničko-sportskom životu grada. To je ključno pitanje. Hvala. Vijećnik Ivica Slišković. Dragi prijatelji, budimo iskreni i konkretni.
i za svaku svoju izgovorenu riječ držimo se nje i stojimo iza nje. Ja osobno mlade apsolutno preferiram. Ja sam nekad bio mlad. Meni je bila dika biti uključen u određene mlade organizacije, organizacije mladih svojevremeno, pa čak i u bivšem sustavu. Ne bi li se taj njihov status poboljšao? Trenutno, nemojmo samo prihvaćati odlazak mladih kao svoju vlastitu krivicu. Ja to ne prihvaćam. Sve ću učiniti sa svoje strane da mladi ostanu. Ali sve, apsolutno sve. Međutim, neću podržati nekakve likove iz redova mladih koji imaju zle namjere. A takvih ima. Konkretno, ovo je sad već treći natječaj, je li tako? Koji ovo gradsko vijeće, ja sam vijećnik u drugom sazivu, donosi odluku o raspisivanju natječaja ne bi li potenciralo mlade na njihov rad budući. Ti mladi, pokazalo se, nisu zainteresirani. Što mi još trebamo? Rekao sam, ja izuzetno preferiram mlade ljude, obrazovane, pametne i nacionalno svjesne, što nije nebitno, to je bitno. Jer ja da nisam osobno u mladim danima bio nacionalno svjestan, bi ovdje ne biste bili i ne biste bili vijećnici. Ni ja ovdje ne bi bio. Znači, da bi nešto kao mlad čovjek postigao na dobrobit sebe, svoje obitelji, šire zajednice i tako dalje, društva uopće, mora se žrtvovati. Mladi, odlazeći, nije lako zatvoriti vrata s druge strane i suznih očiju otići na kolodvor, otići u Njemačku. To je teško. Ali je teže mladom čovjeku, po mom osobnom uvjerenju, teže mu je ostati ovdje i boriti se protiv vjetrenjača. Znači, poštujmo mlade, učinimo sve sa svoje strane da oni se aktiviraju, ali nemojmo učiniti nešto da podilazimo mladima. Možda to nije prava riječ. Iskreno, gradonačelnik je dobro rekao. A rekao je, ja sam bio svojevremeno u određenoj organizaciji mladih. Danas sam gradonačelnik. Znači, ta muka, trud, rad u mladim danima ima nekakav rezultat. A ne možemo samo osuđivati one koji su na vlasti, da su oni protiv mladih. Takvu budalaštinu ja osobno ne pušim. Možda to nije prava riječ, ali hvala vam za strpljenje. Hvala vijećniku. Mi smo, znači, od pokretanja postupka za izbor napravili prvorazredno političko pitanje, što vjerojatno nije sastavni dio ove točke dnevnog reda, ali sastav ovog gradskog vijeća sugerira da ovdje ima prilično mladih ljudi. Znači da nije baš tako crno kako se želi prikazati. Referirao bi se i na izlaganje potpredsjednika Kočiša. Kad se formira jednom savjet, pa može odlučivati na način kako njima najbolje odgovara, jer mi smo stavili u poslovnik o radu, a i zakonska odredba da se može online održavati sjednica. Nije bitan fizički kontakt, ali moraju se najprije izabrati ti članovi savjeta, da bi on uopće mogli onda komunicirati na određen način. Gradonačelnik će. Na kratko samo bih se na izlaganje potpredsjednika vijeća. Mogu se složiti sa gotovo svime što ste rekli, ali ne znam, lapsus bio pa je izletilo. Kažete, stranke najviše zapošljavaju. Ma koje stranke najviše zapošljavaju? To nije istina. U gradu Đakovu, prema onim tamo podacima još od proljeta, 7800 zaposlenih. Na koliko od tog 7800 je mogla utjecati bilo koja stranka ili politika? Ako ćemo gledati u nekom najrastezljivijem scenariju, ono šta je tu, ne znam, pod kapom grada, gradske firme, ustanove, pa tu ima možda 300 ljudi zaposlenih. Znači od 7800 na možda 300-tinjak radnih mjesta bi mogla utjecati politika u nekom najnategnutijem scenariju. Tako da nemojmo ni to najviše stranke zapošljavaju. Puno veći dio je zaposlen ili samozaposlen, kroz obrtništvo ili OPG-ove to, ili u privatnom sektoru. Ok, razlozi su toga veliki. A sam da to malo to predstavljamo, da najviše stranke, najviše politika zapošljava. Evo sam to.
Hvala. Još netko za raspravu? Ako nema, zaključujem i dajem prijedlog zaključka na glasovanje. Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno sa 17 glasova za. Ovime smo iscrpili sve točke dnevnog reda. Zaključujem drugu sjednicu Gradskog vijeća grada Đakova. Hvala lijepa.